Jel varanje, a kolik gleda porniče dok je s tom u vezi? Ne. Ti poljubiš sad svoju drugaricu i tvoj dečko treba tebe poslije da poljubi, a ti si se ljubila s njom. Svi smo ljudi. Što onda on ne poljubi tvoju drugaricu? Svi smo ljudi. Ne, takvi ljudi nismo. To su mrtvi ljudi. Cura tvoja izađe u izlazak, ona daje Instagram nekom. Da li je to kao varanje? A imali smo čak nekad problema kad ljudi tripuju da smo zajedno, naš. A realno, jako rijetko postoje muško-ženska prijateljstva. Jako rijetko. Vrati bivšeg ili bivšu na Instagramu, ali baš su bili u vezi. Varanje. Dobiješ 100.000 eura svaki put kad neko random na ovaj zemlji Dobre. koliko bi puta to uradio? Devojka kad se kao, izazovno obuče i ode u klub, mnogo više likova prilazi nego kad se lik samo sredi. Ali da li misliš da bi se cura trebala drugačije oblačiti ako je u vezi? Kako si devojku upoznao, ne možeš se žaliti. Ćao svima, dobrodošli u Mimcast. Ja sam Mimi i danas je malo drugačija epizoda podcasta jer nam je gost moj brat Michael here. Yay, Michael is here. <laughs> malo drugačija epizoda jer sam htjela da bude malo više friendly, malo više blayce i chill i uh, ima jako puno tema koje inače ne mogu raditi sa puno gostiju jer se ne znamo već dugo vremena. Tako da danas je malo zanimljivije. Michael Dobar dan. Dobar dan. Ovo je prva epizoda sa dva Hrvata. <laughs> ovo je prva epizoda sa dva Hrvata, da. Mi ovo... smo došli i objasnili smo neke stvari. Inače, ja i Michael se znamo od prošle godine, ali smo se jako brzo postali dobri što ja nikad nas ne bi nije spojila od prošle godine. kao. Da, od zar prošle nije dvije godine? godine sad već. Nije, nije od prošle godine, zamisli. Vrijeme, vrijeme ne leti. Fuck. Toliko brzo. Dobro, ne meni, ja sam brainwashovan od svih festivala i šta se dogodilo. Tako da, ja... da, ajde, nek bude dvije godine. <laughs> otprilike Ja definitivno, znači da nas ovako poznaš odvojeno, ja nas nikad ne bi spojila nema kao šance, šanse na ovom da, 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 da. Niko nikad ne bi rekao, e, ovi dvoje ljudi će zablejati. Nikad, apsolutno nikad. Ne, ne, ne ja ne znam kako se ovo sve desilo. <laughs> ja iskreno ne pojma. Mi smo se upoznali di na... Andrej neko snimanje za džumbus. Mm -hmm. I samo smo banili tamo svi i sve je počelo tamo. U, sve Zagrebu, u, kurac, <laughs> u Zagrebu. U Zagrebu smo se upoznali A i a, krenuli smo random blejat. Ja stvarno iskreno nemam pojma kako je došlo do toga da smo mi ušli u <laughs> brother-sister <laughs> family relations, ali mi smo se toliko postali dobri da se a, družimo sa svojim roditeljima. Ne, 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 jezivo je. Farina i Sali. <laughs> shout, shout out. <laughs> shout, shout, <laughs> shout out. Marini. Iza I za i Željkicu. <laughs> Svima veliki pozdravi. Tako da, danas ćemo proći neke uh, prijateljske, neke muško-ženske teme, neka pitanja koje, koje smo dobili. I um, ja se jako veselim. Moglo bi biti ne, baš zanimljivo. Bi, ali, dobro, i samim time, ajde ko neko ko je iza ovog podcasta, kao imat ćemo tu i tamo epizode koje će ovako stalno biti neki naši drugari. Radit ćemo, da, ja, toči... meni je to želja, ja se nadam da će vam se sviđat zato što mislim da je malo više personal nego kad uh, imaš gosta uvijek nego drugčiji vibe kad lejiš sa prijateljima i kad uh, se tek upoznaješ s nekim tako da mislim da će biti jako zanimljivo i mi smo čak napravili segmente. Mi smo napravili neka pitanja <laughs> da se tu bockamo ovo ono će zanimljivo ovo. Ne, važ, ne, ne, važ. ne, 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 ovo, ovo. Ja ne želim podijeliti. A tvoji zubi? Moji zubi, da. Inače, nema objašnjenja za ovo. Ja sam samo kao počela pričati kao bez Ej, objašnjenja. E, pokaži ovo kameru. Ne može ovo. Znači, razapećem ljudi u komentarima, jedva čekam. Ovaj, Bio jučer Halloween i ovi zubi su trebali kao otpast. I ja sam pokušala njih iščupat, to se nije desilo. I ja sam sad... Trajno ne, ne, ti odobir... koja si bila kao pregledi i ovih dana, Objavila ovaj video sa zubima 20 miliona za tri dana. Ali štekaju je jebi ga, brate. <laughs> ne, to Ovi su moji. Ovi muzičari objavljuju ovdje pesme Boresa, brate. <laughs> A ne, to mi, ja tako razmišljam. Ja imam stres, ja imam malo anxiety nekad. I... Je dosta 20 miliona pregleda za jedan video <laughs> za tri dana? Nije dosta! To može bo... <laughs> Dobro, ti si... Ajde, to te nikada nisam pitao. Znači, pazi, ovo je sad ne moje ne stvarno pitanje. ozbiljno pitanje za publiku. Sirius? Mislim da ovo zanima i moje drugare iza kamere <laughs> Drugari iza kamera. Drugari iza kameru, Znači, pazi, ovo te nikad nisam pitao kad blejmo sami. <laughs> Zato što slušamo tomu Zravkovića. Dobro, <laughs> ne, ne, ne. <laughs> no, Dobro. Imaš koliko? 18 milijuna sad no, na TikToku. Prilike, da. Imaš 1,3 miliona na Instagramu. Dobro. Da li si član masona? Da li si deo neke sekte? <laughs> Kako to funkcioniše tamo preko u Los Angelesu? Kako to ide? Pa ja ne bi znala kad nisam nikad bila. <laughs> nisam nikad bila do sada, ali uh, iskreno planiram. Planiram neko, neko učlanjenje uh, Ako je neko iz masona hit me up, ja, ja sam uvijek za družinu. Za <laughs> Što mišl, postoje masoni? Da. Postoje tamo? Da, sigurno. Sigurno. Kao neki lice sajeti. Ti misliš da ne? Pa ajde, vjerojatno postoje, samo ne znam koliko je to je 100%, 100%. To je neko onako elitno društvo, to su, ja sam shvatila? kad upoznam ljude koji stvarno imaju jako, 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 jako puno para. Um, to je neko čudno iskustvo zato što to je neko držanje, a što stvarno si to pričaš meni kod da sam ja te LX puno para. <laughs> ja sebi objašnjavam. ja manifestiram. Uh, jako čudno iskustvo, imaju neki poseban vibe. I imaju interni postoje interni krugovi između ljudi koji imaju jako, jako, jako puno para. Uh, pozovite me u te krugove, ja sam tu da se učlanim, ali uh, da, ne, definitivno neka čudna vibra, mislim da stvarno da, ja mislim da postoje neki onak, meni samo onaj konspirasi ti li znaš ono da ljudi nestanu i te neke stvari, e to baš ne, to, to A, sam, Dobro, to je dugo. ja bih voljela da ne razmišljam o tome. Ne, na što je meni ko to okruženje? Kad smo bili u Parizu, onaj, išli smo na neki event, šta je ono bilo? Oni svi da, influenceri. Da, bili, smo na neki event u Parizu sa mojim friendovima iz Pariza. A, uh, to nisu masoni, to su samo parižani. ne, ono je jezivo sranje. Da, malo, malo, malo je, malo je, malo je creepy vibes, moram priznat, nije bilo baš, nije bilo baš naj comfy situation, ali um, u globalu, ja mislim da postoje, ja mislim, evo, šta vi mislite, nek neko... Da li da napravimo sektu jednu? Ili <laughs> bi se učlanili u našu sektu? Mi smo si još dovoljno dobri. Pa dobro, imaš zube, to je start -up. Imam zube, da, to definitivno, čekam komentar sekta, to mora biti. Ne mene strah ovih komentara. Da, ne. Ovo je zapravo prvi podcast gdje se ja čujem e, da pričam. Michael Pozdrav Krišan. za sve voške zgledovce. <laughs> da, i možda znate Michael iz Uđete ovdje sve. da me premjerno čujete. Možda ovo i na Spotify izađe, da zapamtite <laughs> moj glas. Da ga zamišljate tokom Michael idućih Michael Voške onako javi, samo onako iz Ja sam tu <laughs> da popunim. Ja sam George Janko u Impulsivu. <laughs> Njih dvoje se deru i ti samo kao, uz koju pjesmu bi umrlo? <laughs> Jebi ga, ja sam emotivac. Ja volim da saslušam gosti. Da ga On je inače najveći motivac ako niste znali. Michael koji, koji, ima neki svoj prebačaj i onda se samo zapije u, u random ponedljak na večer uz Tomu Zdravkovića Ja ne znam zašto ti još nisi napravio onu svoj, onaj svoj plan da izbaciš uh, slike rekreacije. A ne, Moraš. Da, da. treba mi to. to, to rekreacija albuma, to je Kad završim svojim kockanjem po internetu, da, mobilju, da, ali da nikad tvoj tvoj Veliki kockar, veliki kockar um, Michael. Ne kockam se, samo promovišam Nema veze, nema veze. Ja bih htjela, ja bih htjela, ja da, ja da počnemo s pitanjima. Odmah? Ja sam uzbuđena. da. Ja sam E ne, jednu bitnu stvar. Znate koliko sam ja čekala, ja želim na podcastu s nekim, ja želim na s nekim to komentirati, ali sa gostima se prvi put upoznajem većinom i onda naravno nećemo pričati o takvim stvarima. Da ne možeš baš pitati Gani. Da, ne mogu, ne mogu pitati cheering or not cheering. Ne na šta je meni još zanimljivije? Kad ideš, ne znam, ili event ili nešto, gdje će biti influenceri, i kao vidiš te persone s kojima se nikad nisi handshakeovala, niti ništa upoznala, Jel dobiš onaj kao neugodan ošće kad vidiš lika iz osnovne škole, pa kao da li da ga pozdravim yeah, ne, yeah. ne, ja, mislim ono. da bilo, ja, mislim da je tako bilo, ja da je tako bilo, se kad smo bili u Zagrebu, u Urnebesu i bio je bio baka bio Bogdan. Da, da, da. <laughs> I ja, ne znam ili ga nisam videla ili ne znam šta je bilo. Baka pravi se nešto naljutio ne na tebi. Da, jeste? mislim, ne, ne znam je li se naljutio na mene kao, rekao mi je Voja kao što si ne na što ga nisi pozdravio. Pozdrav... A ja kao nisam, sku... nisam ja mislim da nisam tad u tom momentu to opće registrirala kao događanje. Tad je Delić bio ošan koronaldo, on <laughs> samo ono napred. <laughs> I onda je mi je rekao kao nešto kao u smislu da ga nisam pozdravio da sam ne pristoje na nije, nije bilo to ne. Ali to mi je glupo. Mrzim taj osjećaj kao ideš na neki event i ti sad vidiš te ljude. Ajde, kao, ne znam, jel bi se po vama, ako sad, ne znam, lupam, radite muziku i odete na neki event, lupa Mac Awards, tamo su sve muzičari. Da li trebaš da pozdraviš svaku osobu koju znaš? N Naš, kao, pozdraviš ljude... Ali mi smo iz Zagreba, Michael. Oni su drukčije odgojeni ljudi. Da, vi se ovdje ljubite u obraz. Da. Znaš, koliko je to mene prestašilo? Meni to jako... Da, ajmo, ajmo molim te to prokomentirati. To mi je jako... Jedna Serbian vs. Croatian thing. A pogotovo Zagreb. Mi u Zagrebu, ovo je naš pozdrav. Bok. Bok, Max. Max. Bok je već, Aj. Ovdje. ako je Bok, tu smo si već dobri. Ne, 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 ja, sjećam, Kano, ja se sjećam, kad se kad sam došao prvi put, ono kao za blame par puta s ljudima, grli me, ljubio ruku, jebote, šta je ovo? Da, me želi. Ne. neko me želi ne, ne. ali kao ovdje ljudi se pozdrave tako što se poljubaju ali lijepo mi je to I meni kada... je lijepo uvijek onako zagrljaj pusa znaš ono nekako je prija pri prijatnije ja, i pazi kad smo bili to u Zagrebu kad je Andrej imao to snimanje kad smo se mi upoznali ja sam doveo drugare doveo sam matea Brunu i doveo sam dvije tri drugarice svi smo iz osnovne škole i oni su svi odgojeni koji ja, mislim zagrebčanski i ovi došli voja, svi srbi na Srbi navali. Puh, puh, puh. I, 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 ove, devojke ove gledaju ovako, šta je ovo, ovo muva kao dvesta, naš kao... Aj muva je sigurno. Dobro, jeste muva, sigurno. <laughs> evo, ali my. kao inače, za ove normalne srbe što samo pozdrave, to je samo pozdrav. Pa to je da, ali meni je to jako lijepo kod njih. Meni se to, evo jedna stvar koja mi se jako sviđa kod uh, svih iz Srbije. Ja nisam nikad doživao da me neko pozdravi samo ono, ono ovako, da. uvijek je bar, bar handshake, ako ste si baš ono, znaš bar pet, bar handshake, Da, jeste, je, da čudno, ono, ne znam. Ja se vozim s drugarima ljudi. i kao, aj vidimo saj, izađem ja iz Ja kola. sam svoje, ja svoje najbolje prijateljice Zagreba zagrlim jednom godišnje. I to kao, Brao moment između. Ali nas. evo ti ja smo, kao, evo lupam, to je pravi primjer. Ti ja smo iz Zagreba. <laughs> mi se nikad ne pozdravljamo. Mi, ja ne znam ako smo se mi zagrlili mi... jednom u životu, ono sretan rođendan. Da, da, ne, ne. Da, kad, smo, kad smo pijani, kad smo ono to ono, teško kad u <laughs> <Ne> može... <laughs> Hvala ti za. Hvala ti za prijateljstvo. Ne, ne. Da, ne da, to, ali to, to je. teško je, teško je reći pravi prijatelja danas. Da, Realno. je, stvarno da, stvarno ne, da. I, i to mi je fora, evo ja i ti pa imali smo čak nekad problema kad ljudi tripuju da smo zajedno, znaš kao. Da, pa zato što kao realno, a realno jako rijetko postoje muško-ženska prijateljstva. Jako rijetko. Ja, ali ja, ljudi ima žensku osim mene. Nikad. kao pa, da, Imaš ne. kao ljude poznanike iz škole, da. ali da. ovo je baš kao new level koji se toliko dobro poklopi jer kao ti si starija, radiš to, ja sam samo tu jedan govno u okolo. Odmah, u srce. Odmah u srce. Odmah u Dobro, starost. nije ni starija, imaš 26. Nevoj to, nevoj nije, na sve preko 30 je Uf! Edita, edita na aparatima i e dočekam da, da ona dođe na, na nos Ne, ali kapiraš kao, ne znam, it's so simple, ne, ne, ne znam de... ovo što sam pričao, što ljudi tripuju da smo mi u vezi. A dobro, ali to je normalno, ljudi tako zaključuju stvari, mislim, to je normalno. Kao i ja zaključujem stvari tako drugim ljudima koje ne znaš, zato što kao, kao, kao što rekoh, muško-ženska prijateljstva, never never happens. Da, meni je, presmišno, meni je presmišno kada recimo ovdje se bleji dođe 5-6 ljudi i svi su iz Srbije i ono svi na odlasku čao, čao, čao i svaki dan jako vozdra, vidimo se uvjetar našo. Vozdra. Uf, vozdra raja. Uf, oh. U, nemoj raja. nemoj. Raj sam. ja sam te dirnuo. Ne, uh. Ne, ne, ne. Pazi, čekaj, nešto sam htio sad prokomentarisati. Kad svi odlaze. Ne, ne, Odazne. sad sam se zbunjuju. O, izgubio je misao. Ne ne ne. ne, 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 to sam završio, to sam završio, ali htio sam za Raju nešto po komentarima. Nemoj, molim te. Ali, vozdra svim jaranima. <laughs> vozdra. Ne, ali, ja mislim da će ovo biti jako zanimljiv podcast, ne samo ova epizoda, nego, ova će epizoda biti najgora, ali nema veze, <laughs> nego in general će biti nešto jako dobro. I... Ja bih htjela ponavljati ovakve epizode A ako hoćete bro sis epizode. Javite. Ne samo bro sis, dajte da nabavimo još dva, tri standa da napravimo ono stvarno kad nas gleji četiri, pet. Da vidite kakvi htjela. sve čimpanze ovdje ulaze, šta se dešava ovdje. To, da, to ne moraju svi znati to. Šta? Ko ovdje ulazi? To niko ovdje... ne smije znati. Dobro, ovdje nemoj to. Ne, nemoj to, Nemoj to, molim te. Ja zatvaram svoja vrata za javnost. <laughs> ja sam rekao da kupiš šifru. <laughs> Šifriramo sve. Ne, pazi, ova soba... Sam je sastavljao, rekao sam ti, ja sam se sad osjetio kao malo detek, kad napravi sve od Lego kockica... I samo dođe one burazeri sve mu sjebe. Naš kao, da. zajebala da. Ne, može. To. ne, ne, ne može, ne može. Ali, ali, da, uh, nije, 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 to nešto svakidašnje. <laughs> ovo ova naša, naša blejca, naš, naš vibe i naš razgovor, ali znaš želim da te pitam ta pitanja. <laughs> Ajde pa kreni, slobodno. Ne, zanimljivo je, zato što ja i ona kad blejimo, kao to je ništa, ona edituje video, ja blame. samo smo tu neka ono, neka, ne znam, samo kao bleja energija. Ono, prokomentarišamo neke stvari, ja blejem tu nešto, jedan govna. Prošlo ljeto, prošlo ljeto što smo radili, to je najjače. Znači najjače. Kad smo, kad smo imali aftere u onom stanu bivšem. Po tebe? <laughs> da. U Zagrebu? Da. Ja. Uff. Pre strašno, pre strašno. Ne, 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 ono smo sjedili glave u strop, onako po tri dana, nači, nači, nači <laughs> ne to. Ajde, e, to, ajde, ja, ajde, ja da da čekam. Znači, ovaj segment, ovaj segment i to sam ja, uh, ja ne izmislila jebem. i zamislila. <laughs> e, nadajmo se ovako, disclaimer za Michaelovu curu. Nemoj se ljutiti na njega zbog ničega što će reći ovdje. Ženu. Ženu. Uh, gospođu, uh, gospođu, Michael Heer. Uh, nemoj se ljutiti na ništa što će reći. Ja sam ga natjerala na ovaj, ovaj segment. I, um, da, imaš li šta reći prije? <laughs> iva, volim te. uvek ću te voliti. E, Viruju ljubav <laughs> i sačuvaju nju. Oliver Dragojević. A, nemoj ga na Oliver, okrenut sad. To je pre heavy. Ok, znači ovaj segment je, zove se cheering or not cheering ili za Uh, nas sve ovdje na Balkanu. Da li nešto varanje ili nije? Odnosno, meni bi bilo zanimljivo, pošto smo sad onak muško i žensko, da vidimo različitu perspektivu u vezi toga da li je neki potez od strane tvog partnera ili nekog s kim se viđa što ćemo raspraviti. Da li je to kao varanje ili nije? Tako se fino čuje. Dobro. Ok, Hoćeš da ja počnem? Ajde. Ajmo početi baš easy. Počet ćemo baš easy i obvious, pa ćemo onda malo. Mene strahi jer ja imam četiri pitanja, ti imaš rafalce. Ja sam uvijek bila spremna. Studentica ekonomije prije svega. Ovako. Cura tvoja izađe u izlazak, ok. I sad, random, negdje nešto. zapriča se nekim, ali ono, kao ekipa, znaš. Dobro. I sad, tu se ljudi upoznaju. Ovo, ono, baba bla, bla, Ona daje Instagram nekom znači nekom, neko uzme nekom liku. liku da liku uh, svi si nešto daju Instagramu i ona daje instagram ovisi o situaciji da li je lik gay? Mm -mm. da li lik toliko napadan i ja nisam ovdje ako okay. ja nisam pored nje u klubu dobra nego je sama otišla i neki lik je stvarno toliko napadan da neće da sjaši gdje je pametan potez od nje da ga zaprati pa ga otprati čim sjedne u taksi gajbi to je okay. ali ako ona to zaprati ja vidim sutra da tu bleji da je to oklej okay. To nije okej. Okay. Zableo. To je varanje. Zableo. Da. A znači, okej. Okay. Je li to korektno, realno? Ti si stvarno korektan. Ti si stvarno korektan. Moj desko. Pa dečko, mislim... zaprati ribu na Instagramu. Ja ne znam za to. Kill. Prekid? Apsolutno kill. To Već je jebo. Je to je a, 100% na varanje. <laughs> da, mora opet biti, ne smijem ništa reći ovdje. 100% na varanje. 100% na varanje. Znači, ali lik, ne, lik nema taj izgovor. Kužiš kao, nisam mogo. Ne, Beži. pazi, problem je kad je žensko, stvarno, Pogotovo... Da, da, postoje situacije u kojoj te lik stvarno neće pustiti na miru, samo daš Instagram, nek ode, razumiješ. Jer, e, pogotovo kad si cura malo se i bojiš, ovo ono, bla, bla, bla Ali za dečke to ne postoji, nema opravdanja Ajde za vas. Ajde kad si, tipa, ko moja devojka, znači, MC preljepa i ono, nežno, ne zna, ne znaš, ne, znaš zna. da... Znaš kao, ne da ne znaš, nego to je pametno tako reagovati. Ne, šta ćeš se ti sad prepirati s nekim likom, mada ona ima mnogo jak stav i ne bi ni došlo do toga, nego i da je najgora situacija, ona bi prepoznala, ok, evo mu follow neka sjaši, čim sednem u taksi. Da, i pogotovo, nandu. mislim, lik, ako mi kaže dečko, ja ne znam, ko bi, bi opravdanje za dečka bilo da dari bi Instagram? Ajde, ajde. Da, tako. ne znam, to je baš jezivo. Ne, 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 ne. Izvini, jebo sam, ne. nisam. Znaš, <laughs> kao... Ne, ne, kao, ne postoje opravdanje, za, za dečke ne postoje opravdanje. Nažalost, to je double standard. Ali pazi, možda postoji, ne znam. Sad pokušavam da zamislim. Evo je došla je s filom. Natjerala te. Natjerala te mala riba, metar šestdeset. Ne, ne, ne. <laughs> Da, zapravo, pravo si, nema šta. Nema, ne postoji. Ne, na šta? ja sam... E, pre nego što sam ušao, ovo mi je kao prva veza u životu i kao i ozbiljna i trače oh. do kraja života. I samo pojenta je, ja nisam imao taj način razmišljanja Nisam znao šta je... Ne da mi je ona sad to usadila, pa sam se ja nego kao skapiraš neke stvari. E, ja sam premislio kao, ok, ako te zaprate neke devojke s kojima konstantno, ne da sam ja imao nešto s njima, nego izlazite ovo ono. Pa kao, to je tako u Zagrebu reda radi, kao iz pristojnosti. I sad sam skončio, ne, koja je pristojnost? Koja pristojnost? Nema pristojnost, pristojnost? pristojnost? Znaš kada to shvaciš kad ti actually nekog voliš i kad si ekšnili zaljubljen i ti zamišljaš svoju curu kako tipka. Da, to sam ti krivo rekao. Sad sam bio solo. Da, Kad da. si solo to je ok iz pristojnosti, ali sad sam razmišljao, znači nema šanse. Nema nema teorije, nema zapraćivanja. Apsolutno ne. I za dečke nikako. Varanje. Apsolutno varanje. Ne smije, ne sme, ne smije. Ne sme. Okay, ja sad, sad, sad si ti. Juj, juj, čeki. On je nespreman, ljudi. Bidi se mm. Dobro, ovo je sad kao se povezujemo na ono staro što sam rekao. Ako tvoj dečko poljubi drugu curu u obraz, samo kao pozdrav, kako reaguješ na to? Pa ovako. Um... <laughs> jel <li> srbin? <laughs> uh, to nećemo. Ovaj, uh, šta sam htjela reći? Ovako. Sad, to je loaded, loaded question. Zato što... jel ti gore da je on poljubi ili onako zagrli malo duže? Ako je ruka na struku, ruka više nema. Ne, nema to. Ruka više nema. nema. O, pozdravio se. Ruka, rest in Ne može. Ništa, samo mi reci, jel varanje ako dečko poljubi devojku u obrazu kao devojku? pozdrav. To je isto bitno. Da mu je frendica? Poznanik? Ne znam. Poz... Pa mislim nećeš pozdraviti nekog ne znaš. Ja bih rekla nije varanjem. Ali da nije si varanjem. u Zagrebu? Nije varanje. Nije varanje nije, nije mi to toliko heavy. Ja sam jako ljubomorna osoba. Ali to mi stvarno nije heavy. Ne, pazi meni. Nije da u pravu si. Ako se baš zna s nekim duže. Ako ni ovo da se vidi s nekim kao sedmi put negdje i kao tako se pozdravlja, to mi je jezivo. To kao, nije ne, ne. varanje, ali ali kao baš big x, ali ovo... Meni čak nije ni varanje kao tipa u smislu da, da, ju, da, primi oko, da oko struka, ali ne onako... Znamo na šta mislimo. Ne onaj ne. intimni drž, onaj koji klizi prema ljevom guzu. Ne taj, ne taj, ne taj drž. Onaj neki onako. Da, da, ne, Badi, badi, taj, smije. pozdrav. Iako, sve to, ja sad to pričam kao neka racionalna osoba, da ja to vidim na svoje oči. U pijana, sve je varanje. Ja kad sam pijana, sve varanje. Ti gledaš u, nekom smjeru gdje je ženska osoba. Ja, znaš je problem? Kako? Tipa, muškarac kad ode na WC u klubu. Kako smo tu? Pa ne, ali pazi, muškarac kad ode u WC na klubu, Neće riba dočuvati te, brate, za dupe ili ne znam šta kao. Možete možda zaustaviti eventualno, ali to je redak slučaj. Dobro. Ali neće se dogoditi, taj da kažemo. Da Devojka kad ode sama do WC-a u klubu, zaustavit će do WC-a i nazad minimalno jedno 6-7 likova. I dvoje će uhvatiti oko struka, jedan će možda udariti. Po... Da, nekad su. Da, nekad Kako reagovat? Ne, komu... a to nije varanje. Ti si bespomoćan. Ne, da, pa nije varanje, ne, nego pa, ti si samo bespomoćan. To je nego rešće na svetu. Da, ljubljenje u obrazi neka druga kategorija. Dobro, to je... Da, je kisi. kisi. To je kisi, kisi. Ali ja sad imam pitanje koje se nadovezuje na tvoje pitanje jer je blisko, ali je malo, malo je drugčije. I može se bit, može bit za mene da moj dečko to radi, a za tebe može biti da neko uradi to tvoje curi. Dobro. I ti to vidiš, ok. Znači, tvoje curi ovako, ona je s nekim friendom. Ok, Dobro. friend. Ti si, ili moj dečko je friend njen. Dobro. Uradi ovo. Znači, njoj je kosa tu, on je pomakne kosu i stavi za uha. Ali rako. Ne sme to. Uh. Nikako to. Uh. Kraj. To da vidim. Kraj. Instant. Uf. Ja zamišljam to. Nemam, nemam nikoga zamišljati. Ne, na šta je? E, to je heavy. Može se to dogoditi da ja to vidim, da je on to uradio njoj. Ne, nije sad scenario kao on interventna, <laughs> nego pazi. Jedini kao possible outcome je da mi se vratimo gajbi, ja je kažem on je to to i uradio. Mislim, jako muškarac prepoznam muškarca. Isto kao što ti žena prepoznaš ženu. Ako lik to uradi, devojci ti to nećeš raditi, drugarici. Neću ja tebi doći pomeriti kosu. No, What the fuck heavy, is that? Znači, ja ću reći uh, ne želim da se više družiš sa svojim čovekom, ni ti imaš kontakt, ni ti ja, Ne, to je meni, kao... idemo jedan na popular opinion, ja ću to skroz prekinuti sad. Ja mislim mm. da bi ti tu kolik trebao doći i odma tom liku na licu mjesta, uraš što radiš s mom curom. Znači, što se desilo? Ali da, da, ti si rekla da je drugar dobro, koliko, koliko, nije bitno, dugo nije drugar, bitno, šta? drugar, njen drugar, e, uh, povućiš ga na stranu, e, sorry, kao, znam da ste drugari, totalno pristona priča. A dobro, to je od osobe do osobe, ja, ja bi Ja hoću ja da moj dečko dođe da to on uradi. Ja mislim da to, kao, može reći meni, e, ja bi mu stvarno nešto rekao, kao, meni to nije bilo okej. Okay. Ja da vidim da moj devojci drugar neki, koji, ne znam, poznaje dugo šta god, da to uradi... Približio bi se što pre moguće. ne bi napravio situaciju, ne, ne bi tako reagovao kako ti hoće, jer nisam takav lik, more, možda more. treba da budem, ne znam, ali bi poslije mu razgovor gdje bi njoj dao do znanja, ej, on ti je to napravio, ja vidim kao iz druge perspektive, to je bukvalno signal muški kao nije ti to uradio drugarski, ovaj lik ima kao neke namere sa tobom, mislim da bi korektno bilo prema meni, a i prema tebi i nama da se više ne čuješ s njim, da nemaš isti odnos, da se to skroz sreže. Ako se ponovi, nije ti on više druga nego novi dečko. <laughs> ne, što, Uf. Pa što da radim? Pa je li realno tako? Yeah. Realno je. Realno tako. Realno je tako. Pa. Iako ja mislim da kažem, pogotovo ako, ako ti neko tako recimo, ja bi, ja bi kao htjela da moj dečko možda sam tu nešto napravi ako je takva situacija, ako ne mogu pričati o konkretnoj situaciji. Jer znaš ono... Dobro, ali pazi, to, to, ti zato ti kažem. Ovisi od lika do lika. Ja nisam neko ko voli napraviti haos, neku neugodnu situaciju, što god možda je potrebno u tom momentu, ali s moje strane mislim da nije možda da se reši na miran i lakši način posle. Tako da mislim da je to dovoljno. Ali pazi, sad zamišljam, tebe lupam. Zamisli ti imaš dečka i prije nego što si stupila u vezu s njim, e, znaš da mu je to najbolja drugarica koju zna, lupam okay. 5, 10 godina, 15 nebitno. Blade u klubu, otišla si do WC-a, se, isto tako ona njemu popravlja majicu i kao majicu. znaš ono, isto ko što je s kosom, isti takav njemu radi kao neki da, favor, da, popravlja. Da, da. Ga. Kako bi ti reagovalo u tom momentu? Pa gle, ja ja osobno nisam opća u situaciji, ti, ti si drugčiji nego ja ja ti neću zabraniti da se družiš s nekim. Znači, ja nikad, nikad, nikad neću biti u fazonu e, ja bi da ti prestaneš komunikaciju s tom curom, ja bi ne, da ti... Ne, pre... ne, nisam, ono ja mislio u tom smislu, kao, kao što zabranim. Si rekao, da, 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 ne, pa nije to zabran, ali je, na neki način. Ne, pa, ti pustiš osobu, da on, ja bi dao svoje mišljenje, ti si čula kako ja razmišljam, kako ja funkcionišem, ako to kršiš, što sam ti dao do znajem da jeste tako, da onda nema što da radimo zajedno, realno. Da, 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 pa to nije, ne, nećeš da se družiš s njim. Ja sam ti rekao svoju stranu, ti ako si otišla preko moje strane opet, to je neki znak. Jebne. Da, da. Um, ne znam, ja, moj stav je kao, ako neko hoće da te prevari, Prevarići. on će to napraviti. Bukvano. Znači, ako ja sad tebi kažem, nemoj se družiti s tom curom, šta ja tebi sad kao, ja, ja kao, ok, ti to prestaneš, cool, ja tebe sad kao rješavam nekog, uh, kao, iskušenja. Ja me razumiješ što ti hoću reći kao, ja hoću da tebi iskušenje bude u krilu cijelo vrijeme. Da li ćeš ti njega pojesti ili nećeš? To je, tvo, to je drugi dio priče. Dobro, jer, u neko te može prevariti na putu do pekare. Meni je, ja, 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 ja sam posljedočila, možete preva, prevariti u vlastitom stanu, tvom. Uh, može, mo, ima pu, pu, puno različitih opcija, razumiješ, koje se mogu dogoditi. Um, uh, tako da ja vjerujem da ne treba nikom ništa braniti i svako će ti ono što želi s nekim napraviti će napraviti. Bez obzira šta si ti rekao i nisi rekao. Da je htio, da je htio bio bi s tom curom već davnih godina. Neka radi šta hoće, iskreno. Naravno, ali opet treba ispoštenja i ako poštuješ taj odnos koji imaš s nekim, treba prokomentarisati. Noć da, pos... da, ne smiješ ti i... si rekla kao pusti iskušenje da bleji ovdje. Ne možeš ti vidjeti to lupom da pomakne kosu i ti to ne prokomentarišeš. To moraš da, da, moraš da, da iskažeš te stvari jer onda ne poštuješ vašu vezu tu osobu. Da. Tako da to ti je to. E da vidim ja da li imam ja neko pitanje da te userem, pošto si me sad zasrela. Juh, juh, juh. A, a, dobro, ovo nije varanje ili ne? Da li da ga pročitam sve jedno? Um, Tu sam ja na štrku pet i po pitanja. Koje stvar? Pasti će mi kategoriju, ali dobro. Nema veze, Miksam, mix i mastering. Povoljno. A, matija, pa u drugom Sređujem posao, <laughs> Stvar koju devojke vole u vezi, mnogo, ali nikada neće priznati svom partneru da vole. Znači, šta obožavaš da muškarac radi, ali nemaš šanse da mu izgovoriš to? Uh, jesi stigla doma. To je najdraža stvar. Top. Top. Jesi, jesi stigla doma. Dobro jutro, laku noć. Top. Znači, meni bez toga nije. Mi nismo... Dok ti ne kažeš meni dobro jutro, laku noć. We ain't a thing. Znači... There is no... Istina, istina. I, ili ne znam... Um, dok si u izlasku i ne znam, o, ili do je on u izlasku, samo ti se javi. Ne moram, apsolutno blaze svojima, znači, nikako. Ja nisam osoba koja se želi čuti s nekim dok je u izlasku. Niti mi to treba i malo mi je kripi čak da neko, nekog to traži. Ali, tipo, samo jednom u izlasku, kao, e, tu sam, to je to. Ovo, ovo. Ako si vani, ako jedem stigao stigo sam doma. Znači, ono, baš volim. Ali Al, ne dobro, bi nikad to, je, to priznao. Ja mislim da je to, ali dobro, to je samo... Ne, mislim da nisi dobro baš odgovorila. Ne, mislim da je to moje pitanje bilo postavljeno kao neka stvar koja kao je tajna među devojkama da mi a -a. muškarci ne znamo šta mi radimo vama, a da nikada nam to ne biste kao priznale. A da nam se sviđa? Da, da. Jer kao ove stvari koje ste ti nabrojala to je kao neki default pack ono, koji radiš ono likovo, u odnosu. Ne znam, da cure to vole. Šta da im se javiš? Pa ne, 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 da li si stigla doma i to. Jako puno likova to ne radi, jako puno likova ne zna za to. Dobro, ti likovi nisu spremni za odnos. <laughs> oni, su, žal, oni su, Meni je žao, momci. Oni su krastavčići. Ne brinete, dobro. Krastav... Ne. ne brinete dobro. Ne. brinete dobro. Ne brinete dobro. neka tajna stvar. Tajna stvar koju vi radite. Hmm. Kad nam random donesete hranu, ti nemaš pojma. Ali kao, to zvuči tebi sve jako očito, ali ti ne znaš koliko je to curama. To je kao, ono nešto najdraže što mi volimo, ali onako, nismo mi sad pričali o tome, ne pričamo o tome svaki dan, nego ono, jako random. A čemu pričate, tipa da su sad tu tri devojke, nema kamere, o čemu vi pričate? Jučer je bio izlazak, o čemu vas tri pričate? O čemu nas tri pričamo? A... Znači vezano za likove. Za likove? I <laughs> Nikad nije ništa, nikad nije ništa pohvalno, nažalost, u zadnje vrijeme. Ili kao, ili vređate? Ne ne ne, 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 ne. pominjete neke imena? Ne, pa spominjemo neka imena. <laughs> Za bipovanje. <laughs> Za bipovanje, ne, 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 ne spominjemo nikakva imena, nego većinom, uh, ako pričamo o likovima, pričamo o nekim šokantnim situacijama. primjer evo, još jedna situacija, sad mi smo sad remiksujemo sve, i cheering or not cheering, i sve kategorije. Um, evo, recimo, jučer sam, kad sam bila, bili smo na cugi, baš pričamo, kao kaže uh, drugarica, um, da je bila s dečkom na dejtu, i dečko je kaže, kao, ok, de, dejt ono, okej, okay, normala. I uh, na kraju dejta kaže on njoj, uh, e, ovaj, uh, sad ja plaćam, ali samo da znaš kao, ja, kod nas je to tak da oni iz Holandije, kao, drugi put kao, plaćaš ti. Dobro, oni su hladni, jebiga. To, evo. Šta je tvoje mišljenje o tome? Pa jebe u mater, ne znam. <laughs> al dobro to mi je jedno čudno ali pazi oni su odgojeni šta ja znam Holandžini šta je to nizozemska da. nama nizozemci oni prvo imaju para če šta ih ne daš onda da pa, ali al, zato što su odgojeni taj ceo narod je malo čudniji onda ne znam odgojeni ali ne znam ja samo mislim... sam jedno samo ponton kao generalno kao ne, ne, ne broj da ne kažeš to ako to i očekuješ reci na drugom dejtu nemojte ovako najaviti kao šta je to šta je ta rečenica ja ne mislim da treba pola pola da se plača Mislim ne, da sam, muškarci... Ne. Mislim, ajde, to nije slučaj s tobom kad pričamo kao o karijeri i uspješnosti ljudi. Ti si baš ono rare izuzetak, ali kao in general odnosi, mislim da na ovim prostorima muškarac mora do neke, šta znam, 23. četvrte godine da plaća 80-90% stvari i 100% stvari koje on predlaže stvari koje devojka predloži isto tako da plaća. I tu je korektno da se plati pola pola. Ibi. <laughs> ne pa, ako si ti pomenula oču da idemo tu na putovanje, na. ok, plaćamo po pola. Naš, ali ako sam ja pomenuo, e, ajmo tamo, ja plaćam sve. A što se tiče in general stvari, hrana, piće, izlazak, ta, š, taksi, šta god, ja sam zadužen da se brinem o tebi. Ako mi gradimo stvarno neki ozbiljan odnos i želimo uspješan život, ja sam zadužen da ti pokažem tu do 23. četvrte, pete, da ću sve, sve da ti dam. Sve ispod mojih godina i dalje. Dobro. <laughs> Jer devojke... Ja u grobu. Devojke, nažalost, kao sad uspješne moraju idu na fakultet, na sve te stvari. Ono, ok radi dosta biznisa i to, ali tek uspevaju tamo negdje sa 27, 8, 9. E, tek tad očekujem od tebe da mi kao ne vraćaš, nego tu očekujem lupam... To ti ovisi isto da li likovi idu na faks. Ako likovi idu na faks, isto do 25. su GG. Pa evo ti moj primjer moja devojka studira dva fakulteta Slejva. i normalno da nema vremena da radi kad uči ceo dan i ja, to pa vrlo ja sam isto on... tako što ja sam učila ceo dan znači ceo ona se vremen. trudi da izgradi budućnost kao prvo svoju kao drugo našu ja sad radim punom parom promovišem kocku borim se radim na raznim projektima i kao moja pojenta je da napravim što više para dok ona ne završi fakultet da ja mogu da predahnem jer će ona tada se zaposli da krene da dopunjava i kao dotaču da je obezbedim svim živim št sve što imam ću da je dam. Pa mislim da to fair, ja mislim da to tak treba biti. I kapiraš, Iskreno. taman ću ja kad udarim svoj pik, uštedim šta je, sve. e, okay. A šta je situacija za mene? Sad, komentirajmo ovu situaciju. Ti si u zajebanoj situaciji. Ja, ja sam u <clears throat> Tvoj je problem... uvrnuti vrnuti krompirić, zvrk. E, tvoj je problem uvodim. što... <laughs> puno problemi. Daš do znanja, <laughs> dobro. Od prvo počeš je da ovih <laughs> ne može. Mislim ono. Zašto ja Ne Znaš <laughs> Na, kako iz tebe se osjeti pasivno da da je lik lagan ako je pored tebe to sam kao se doćio kao Emoj, jespo... blipujemo. Ne, hoćeš ime... ne... <snout> Nećemo ništa. Ne, nisam mislio ime, nego kako? Ništa, sve znači, blipujemo ne ništa. situaciju. <laughs> A, ne, nego, znaš šta je pojenta? Ti to misliš da se ne osjeti da likovi možda nisu takvi, ali se osjete e, prelagano pored tebe, kao da će im sve biti rešeno. Pa ja rešavam. Ali ne smiješ rešavati. <laughs> ne možeš plaćati liku sve. Pogotovo Moram da... ne liku koji ne može podnijeti to da ti rešavaš sve. Pa gledaj, ja nekako ne znam, jer ja sam uvijek tako bila kao, ako ja hoću neke stvari raditi za koje tipa, ne znam, neko drugi u tom odnosu nema ne, nije, ne može se to priuštiti, a ja baš želim. Ja se hoću ići na kopre skenje tjedan dana i to nekom nije nešto što je ostvarivo, ja to želim napraviti sa svojim dečkom. I ja sam tako u ovom trenutku ima para. Ne znam, meni ona kao... Dobro. Možda to nije u redu, evo, ispravite me ako grešim. To je okej, okay, ali ja ti voljela... plaćala hranu svaku. A nisam svaku, nećemo sad, to 80. Sve u respektu, sve u respektu. Dakle, apsolutni respekt, nećemo ništa, nećemo ništa spominjati tako. O bivšima sve najbolje. Bivšima sve najbolje. <laughs> Samo pozitiva, normala i tako. Ali, šta sam htjela reći? Um, Plačanje, kop, Da, da, da. Ja ne znam, ja, mi, možda to nije pravo od mene. Evo, nek ljudi isprave ako grešim. Ja volim nekad, a ja sam takav tip, ja sam ono mami. Ja volim to da radim nekad. <laughs> Ali dobro, onda si me pitala šta je slučaj sa mnom, onda samo nastaje biti mami do ne ne, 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 Nije, nije, jer muškarac ne može biti u svojoj muškoj energiji dok, dok ja to radim. Ja bi to rado radila, ja nemam nekakav problem s tim da plaćam liku nešto ili da ja izvedem na večeru, šta god da to bude. Samo muškarci to kao, ok mi je kad se to desi, ali generalno ne mogu to podnijeti i to je puca na muškosti na ego. Ja to razumijem i to je sasvim legitimno s njihove strane. I s moje, znači, ja mislim da meni je malo teža situacija jer ja onda samo, mislim, nije teža situacija. Samo moram, um, mislim da trebaš gledat kad si u bilo kojoj situaciji da si s nekim, na, ajmo reći, bliskom, čak mora se to dana, današnje vreme gledat, da si blisko, ajmo reći, mo, monet, monetarnoj situaciji, da ste u sličnoj monetarnoj situaciji, da bi mogli raditi te neke aktivnosti, da ne bi došlo do... Naravno do neke neugodne priče između vas, jer kao to, nažalost, danas i prekida ljude. Stvarno da, pare jest, prekida jest, u hrpu ljudi. Znaš što je problem? Što imaju i dosta veza koje se zavozaju i odu na prvih 4-5 putovanja, a jedna strana jedva to izdrži u tom momentu, a druga strana se navikne na to i u fazonu je ovaj lik nije bio uopšte iskren ili ona nije bila iskrena, ovo može da nastavi. Da, jer da. se jedna predstavljalo skroz drugačije i onda sve krene da pati i samo sve ode u kurac. Ja sam ti zato rekao, moje mišljenje je da ja ako nisam išao na fakultet, niti ću, eh, jedva sam završio srednju školu ni u kojoj nisam išao i rel. snašao sam se u životu i kao, moje poenta da zaradim što više, da postanem što više uspješan, da obezbedim dok ona ne završi fakultet, master, ne zaposli se, da mogu doći biti fazonu, evo, 50%, 70% novca za stan, uzimamo stan, ti otplaćuj od svoje plate od 5 6000 hiljada evra, jer završavaš dva fakulteta, u, ubijala si se ovo vreme dok sam se ja ubijao. I ja sad mogu da se smirim, nađem neku karijeru koja će biti plaćena 2-3 evra, samo da držim balans. Ja ću uvijek imati za sve i tu je sad njen peak performance. Kapiraš? Da. To je neko moje razmišljanje, šta znam. On je rekao svoje razmišljenje, ja rekao... dame i gospodo. Kako ćemo me isprozivati Rekal, žene i muškarci? Zašto bi te isprozivali? Ja mislim, svako znači. ima pravo na svoje mišljenje. Paš me zanima da li It's se neko slaže market. sa mnom. Ajde, ajde, pitaj ti. Pitaj pitaj. ti. U, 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 u. Ali ja ali sam, sam se te... spremila, ja ljudi imam cijeli popust. Zar te nisam ja pitao o stvari koje devojke vole veze, ali nikada neće priznati? Jesi. Onda je tvoj red. Ja sam, pri... ne, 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 ja sam te pitala za um, stvari sa plaćanjem. Aha, čekaj, ček, ček, ček. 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 Mislim, ja sam spremna ako hoćeš. Da te posravim i da opet ja budem tu spremni od tebe. A slu hoćeš, hoćeš da ga bacim? Ajde, baci ga, ajde. Jebim ti. Ok, znači, neko... Tek ste se krenuli viđat vidjet, ok? Vidjete se tipa dva mjeseca. Dobro, znači, ono, Viđate se. E sad, tu je slippery slope. Ne, uh, niste još... Ajde ovako. Obe, obe situacije. Niste još o, ozvaničili i kad jeste ozvaničili. Ima dating app, ali ne koristi. To je po meni prevara. Jer ne prevara, nego... E, a? Pa ne, nego zamišljam, ja sam sad lik. Zamisli, ja sam sad momak i viđam se s tom devojkom dva mjeseca. Nismo ustanovili šta je naš odnos. Ali pokazujem ti znakove da sam samo s tobom, sve sam sklonio u životu, samo na tebe. Samo ili čekam pravi moment da se to ozvaniči ili da se samo poklopi sve da se pokloni da se samo ozvaniči. Ne znam šta serem. I lupam mi za dva i po tri meseca blimu u krevetu, ja vidim ti imaš dating app. Koji sam ja onda kurac. Znaš kao... Šta? Ti si dijete Božje. <laughs> pa ne, To je varanje. 200. I ako si, uvezi, ako si u vezi, ako si u vezi, da. A viđanje? Znači, samo I, se viđate. Niste, i niste, još zajedno. Niste I zajedno. I viđanje. Jer kao... A onda nisi, ne moraš, ili moraš biti, evo ovako, pitanje za publiku. Jel <laughs> moraš biti lojalan nekom dok se viđate? Kao, ako se viđate ali razmišljaš seriously o tome. Da li misliš da je pogreška ako nisi tu odmah automatski ekskluziv i vjeran? Moraš, ja mislim da je najveća greška koju ljudi danas rade ne sed, da, mislim to ni ne možeš raditi kad se vidiš s nekim, ali treba samo sesti i biti u fazonu odmah kao Š, šta smo mi, šta se dešava, šta kao... Ti kod cura to napravi, to je direktno meta kučela. Znači, ti kod cura ali, to napravi. Ali ne, ti to napraviš, ja, znaš kad sam ja čuo te priče? Ja sam čuo priče kad likovi pričaju pred dvije i po tri godine. Brate, ne sme, ova me pita za tri dana šta smo mi. Ja sam tad bio u fazonu, a u tebra riba prsla. Ne, riba je u pravu. Jer kao, iskreno sad kažem, riba je u pravu. Riba je u pravu. Nema kao šta smo mi, nego... Ili neće trošiti vreme, E, samo želi da zna šta ste. Mi debili smo tad misli, mislim, tad sam ja mislio, sad kapiram. Kao, bro, samo da zna situaciju, neće se viđati s tom, cimati s tom, e, skloniti druge iz svog života, ako je ti ne kažeš šta smo. Znači, naš, kao, ja mislim da odmah treba da se sedne i da, devojke, trebate da nastavite da pitate pitanje lika odmah drugi, treći dan, kad se viđate s njim. Ne, drugi, treći mi? dan. Ljudi, drugi, treći dan, too early. Dobro, early shit. Ne, to, obraditi. Treća, četvrta bleja. Da meni lik pita nakon treća, četvrta ne. bleja, šta smo mi? Ja e, bih mu rekla, dvotočka. Ti i ja smo djeca Božja. Znači, ne, ali ja mislim da treću, četvrtu bleju treba sesti i, a, a, mislim, ako ste se već poklopili da blejite tri, četiri pa puta. koliko je to vremenski razmak u toj bleji. Ako je to par mjeseci. Pa nećeš blejati jednom, pa za četiri mjeseca dva puta. Ja ti govorim, ako blejiš s tom osobom, ne znam, upoznao si u klubu. Random, zablejite za pet dana, za blete opet za nedelju dana od toga i onda opet za pet dana ti trebaš tad već sjesti s tom osobom jer očito pričate celo vrijeme kad blete toliko trebaš sjesti i kao biti u fazonu ok, viđamo se sad već treći, četvrti put šta je tebi ovo kao, jel tebi ovo mislim ne moraš biti u fazonu da li ovo vodi negdje nego Ajmo samo neki info imati u ovome. ajmo neki jer, info. ali danas nema nikakvog info. Danas ne. nema nikakvog To je meni, info. Meni ti samo to, ne znaš da, na čemu. To je si. samo to je. A jedna i druga strana info. se boje postaviti pitanje jer kao ispašću ja debir, debil, jer smo mi debili prije tri godine prozivali ribe. O, tebro riba pitao šta smo mi. Ne, ali, mi, ali, mi smo ali stvarno, to, mi smo ali, ali stvarno je malo stvarno je malo uh, uh, random kad nemaš info zato što ti si kao Onak si, gle, ja, ja, u smislu, ja neću s nikim ništa drugo, to je moj mozak je tako odlučio, jer ja, ja recimo ja znam da mi se neko sviđa kad imam switch, znači, kod mene se napravi samo switch, znači, u jednom danu ja gledam, gledam druge likove, vidim da postoje i oni postoje za mene, kao, prođe zgodan lika smo o, dobar lik, ako ja, prođe dobar lik za kojeg ja znam da je dobar, ja sam kao, koliko je taj moj lik <laughs> zgodniji od ovog lika? Ja sam kao, a tu smo. Znači, meni, meni se automatski ugasilo sve. Pa, znači, ugasi, meni se ugasio. Ja I onda me niko drugi ne zanima. I razumiješ, u tom momentu si kao, I need info. Jer ako uđeš dublje u te misli, bit ćeš u problemu. Da bi ti se ugasio taj lik? Da ti je taj isti lik seo taj četvrti put kad ste se vidjeli i rekao, ej, da znaš, kao, meni je baš lepo kad blame sa tobom. Volim kuda ovo ide. Osjećam se cool stvarno prekinuo sam sve komunikacije sa strane s kim god ku... komunikacije. To bi bilo kao nijedan bi da znaš kao da tako gledam na naš odnos. Da li ti tako isto radiš ili... Ne, pa to bi bilo dobro da toliko radim. E, radi. ali znaš kada se odugojiti? Nikad. Nikad. Nema šanse. Ali to stvarno ljudi trebaju da postavljaju. Da, je, Da bi s krenulo tim. da bude više zaljubljenih ljudi u ovom da, gradu. doslovno. U ovom gradu bludi i nemorala. <laughs> ali doslovno, ali doslovno kao jednostavno ono, samo daj info, daj neki, neki update. Sve okej, okay. ako mi kažeš mi smo ono casual, dobro, mi smo casual. Nikakav problem, ja samo to napravim switch ja u glavi, drugu ladicu i gotovo. Ali bitno su uvijek staviti naš i na poziciju druge te osobe, pa razgledati stvari. Tak? Naš kao, ja sad isto razmišljam kako te sve devojke koje su 70 puta verovatno isto pitanje postavile, kako da ne izlaze svaki vikend, šta da radi, gde da više idu, Naš kao, znaš ono, i upoznaš i lika i tamo, i vamo, i to što govore, pa nećeš tražiti devojku na splavu. Ti gde god danas da odeš, šta to kamera ili? Ti bukvalno gdje god da odeš, nema sve isti kalibar. Znači nema više ono, pa nećeš upoznavati devojku na splavu, idi na e, teniski event, ne znam ono. Buraz moj. Tamo su još gore ribe. Na, a, a, Tamo sve anđeli. boat, boat bitches, ribe z broda. Respekt Dobre, svima dobro. koje znamo da su bili na brodu, ali bold Beaches ne smije. Bold ova, ok, ovak. ovo sad, tako smo ga začinili, da idemo u osam smjerova, ali red flag. Da li red flag? Kad ti cura kaže da je bila na brodu. Kao bila je na brodu, na kristarenju. Ne na kristarenju, nego... You know what I mean. S drugarima na brodu. Ne, s drugarima. Da, da, pozvoj drug na brod. Da. Nju i frendicu. Nju, nju i dvije frendice, one su bile na brodu. <laughs> pojio ih morski pas. Bez... <laughs> ne, ne, kao... Ne. Uh, respekt svima koje znamo da su bili na brodu nije dis na vas, ali to je red ali flag. Ali mi idemo jet skijem. To je, jednog... ne, to je red flag. Jedan to, to, je red, flag. Jedan, to je jedan. red flag, ne, ne može biti bold ne, ne. Pitch. ne nikad. Šta je red flag kod muškarca? Red flag kod da. muškarca. Ovako, ima, uf, ima, par, par kategorije jebate, koje su baš easy. <laughs> Pogledali su svi i buraz. Kao da ide sad. <laughs> koje su baš izi. Baš easy. Ako hoćeš digitalni red flag, samo uđeš u followere. Samo uđeš u followere. Ako ja vidim Deset random, random sisatih riba u badićima. Mi nemamo daljnju komunikaciju. Ti si fan. You fanning over girls. Ti lajkaš slike sisatih ne, ne, riba. Ne Ne, ne like možeš. Iako ne, ne, si solo. <tript> nebitno. Upali, brate, ne znam. Pornhub. Pogledaj iz respekta ne, tamo. Pa. Nemoj, brate, da lajkuješ. Ti si toj curi. Znaš šta ti si toj curi? Ti si toj curi kao... a A, a Oni ligove likovi koji ju prate. Da, da, to je tvoj lik. Toj curi. U Šta misliš, jel varanje? Mislim, to je varanje, varanje, po meni. Ne, ne, to, to, je, Neću to, je, to je varanje. varanje. Ali ovo što si rekla Pornhub, je varanje ako lik gleda Porniče dok je s tom u vezi? Ne. Ne? Ne. Šta vi mi mislite? The fuck? <laughs> svi. The a ne, realno. Jel, jel ako si ti sa ribom, i, jel misliš da je varanje ako ti odeš na Pornhub i malo, malo. upališ zašto? klimu? jel to varanje? <laughs> a ako gledaš... <laughs> Matija šta gledaj, Matijaš, gledaš Matija Matija stani please Matija Uklomno stani da upali A, ne može ne. Ma nije to varanje što si prso čovječe. čula sam ovu diskusiju Ja sam ovu diskusiju čak čula prije Ne mogu vjerovati da je to diskusija Kao to nije varanje Znači ali našta meni je um... Dobro jebi ga onda sam ja poremećen Znači pazi Malo. To smo znali Ja Jebim, ova riječ koju ja moram izgovoriti sad da budem kao pristojan guidelinecu. Ja ako upalim Pornhub dok sam u vezi da bi se samo zadovoljio <laughs> <laughs> putem sadržaja <Ovo> ne... <laughs> <laughs> gdje su dve persone ne, neke molim te napravit ćemo edit napravit ćemo edit ovoga <laughs> samo, <laughs> samo, samo, samo. E morat ga remiksat, Matej, ne, ok reci, <laughs> dobro. Znači ako, ako sam ja ušao na Pornhub da upalim Klimu, brate a imam, u vezi sam, imam devojku i tu gledam drugu ženu i drugog lika, meni je to varuje. Gledaš lika, a? <laughs> Ne, ne, kao, gledam odnos drugih dvoje ljudi. Što. Pa šta? Ne pa šta? znam. E, meni bi smetalo da znam da moja devojka uđe u Pornhub izvadi da isto tako to radi jer je tamo drugi lik. Meni to ne bi smetalo. Kao, meni to uopće ne bi smetalo kod lika. Ja što više to očekujem. Mislim, kao, u smislu, meni to nimalo ne smeta. Nemam nikakav problem s tim. Um, i ono, ne, ne, mislim da to se, to je nešto, ti moraš, iako si ti u vezi, ti se nije da s tim morfuješ u jednom biće, ti si dalje svoj individu, imaš pravo na svoj privatni trenutak sam sa sobom, kakav god želiš da bude, a i pogotovo muškarci su jako vizualna bića. Ja, pa ti, ako god si vizualna, za žmiri, teško, brati, upali klimu, ne trebaš da pališ telefon. Da, ne, nekima je ne, jako teško. Zar ti nije lakše se pristiti zadnjih uh, Nekima odnosa? je jako teško. Znaš. To radimo mi cure. Ve to to radite? Recite je to. Cure Reci to rade, da. da. Šta radite? Cure to rade, da. Zamišljate prošle odnose? Da, sve cure. To ja radim. <laughs> tajne, tajne mladog majka. <laughs> Strašno. Šalim se Obaj, ja Ali u svakom slučaju, ne, to nije varanje. What the fuck? Ne znam, po meni varanje, po tebi nije. Apsolutno ne, apsolutno ne. Reci nam šta Pište vi mislite. u komentare ko je u pravu. Ko je u pravu 26 ovdje? 26 ili 21? Oh. Govorimo o godinama. Ovo zrela žena zna. Ne. Kakve su stvari? Ček, Kako Kakve sad, su stvari? Ju, ju, ju. Okay. e, imam ja dalje, ili ćeš ti? Ne, ajde, meni je fino da ti mene rešetaš, pa onda prokomentarišem. Ajde, poda, meni je ja sam voliteljica, može. To, to, to. Uh, ok, e sad, ovo, ovo je, ovo je, ovo je sočno jedno. Znači, tvoja cura se u klubu ljubi s drugom curom. Ili, Varanje. ili možeš oba dvoje, ili gay best friendom. Varanje. Ok. Trebamo objasniti. <laughs> Pa reci svoje mišljenje. Ako smo ja... Im... To je opet... A to se priča je na vočkastu. Ja. To sam ga polomio, jel da? Malo si ga. Zvini, zvini. On, njega ova tema uznemirava, samo ne, da ne. se zna. <laughs> to! To! Je... Jebalanje! Ovo je moje mišljenje. Ko se složi, složio se. Respekt. Respekt. Ko nije Bob graditelj. Jebi ga... Šta sam ja sad istorio? Blip, blip, blip. Ne, ne, ne. Ok, Tam ajde reći. To Sinan Sakit za me oporavi za ovo. Ne, moje mišljenje je da... Ako sam ja s tom devojkom... Uh, sve kao... Da ne kažem to nekako glupo da zvuči. To je, šta lula je rekao pljugica, na podcastu teritorijalno, je li tako je izgovorio. To, to sam se složio s njim, znači pazi. To je moja devojka. Već mi je kao nije enough kao plafon, nego kao, ok, pozdraviš se pa se poljubiš nekim obrazom. Valjda su neke stvari naše. Tvoja usta su moja usta. <laughs> Naš kao... On ih je pre svoje. Ali kao od to sotice. je, znači kao me... Je između odnosa, ta jedna intimna stvar koja dovodi do samog odnosa i do tog osjećaja i emocije među dvoje ljudi je poljubac. I ja mislim da poljubac treba da se čuva isključivo za vezu. I ako si ti moja devojka, smatram da je prevara ako poljubiš drugaricu mm. ili gej drugara. Jer ja to treba poslije da ljubim. Ja, <laughs> naš kao... ja mislim ja mislim da... Ja sam vama promijenila mišljenje u vezi toga. Ja sam prije mislila kao u fazonu nije... Nije mislim nije varanje, ne bi rekla da je varanje. Ne bi rekla da je varanje. Rekla bi da je disrespectful. Promijenila sam svoje mišljenje ves toga prije disrespekt. sam mislila da je skroz okay. Um, ali um, nekom kontemplacijom uh, sam zaključila da um, ne, nije, malo disrespectful uh, i ono u fazonu mislim da mi dečku to ne smeta, okay. Ali kao samo inicijativno ne bi išla da takve stvari više jer imamo ono Ali neko, to je neki level mišlja. disrespekta gdje je naš kao baš ne znam, baš je težak level disrespekta gdje je kao znači bukvalno u prevodu prevara jer zamisli, ti poljubiš sad svoju drugaricu i tvoj dečko treba tebe poslije da poljubi a ti si se ljubila s njom svi smo ljudi Pošto što onda on ne poljubi tvoju drugaricu pa svi smo ljudi ne, takvi ljudi nismo to su mrtvi ljudi, o tome pričamo. Jebno. To nisu živi ljudi o kojima ti pričaš. <laughs> ja se nadam, ja se nadam da Ne, pa dobro, služi. ja sam se jednim dijelom složila s tom stvarno. Ja mislim da nije baš prevara, ni ono kao prekidamo sad, jer se to desilo, ali je ono, ajmo ne. To je stvar koja se odmah kaže u početku veze. Da, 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 definirate znači, što vam malo To ne pri... da se dogodi pa onda je povredilo. Da, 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 to da, kažeš da. odmah u početku. Da, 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 kažeš, kažeš a to, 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 nije za mene i to je to. Moja mišlja se vama promijenila u vezi toga i, I, kao... to, i to je, I najbitnija stvar kod parova. Da se odmah u početku iskažu sve stvari. Znači odmah sve staviš na stol. Jer sve što nisi stavio košta posle. I može koštati mnogo, može koštati bukvalno da se završi to sve. Jer nikad ne znaš, najmanja stvar možda donese nerealnu težinu. Zar nije samo lakše da sve baciš i kao idemo svojim ako želimo u to i to je to, znaš? Da, da. Isto kao i što mislim, to smo ja ti pričali danas, kao recept, to, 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 to si mi ti rekla da malo treba da se levelujem, ali ne, recept kao prave ljubavi otprilike. Ja mislim da svaki problem koji par ima, da treba re, da rešava jedno sa drugim. Jer ako smo ja i ti ta persona, ne postoji napredak kako ti odeš i pričaš sa svojim drugarom o tom problemu našem i ako ja odem tebi i sad, e, brate, a, jer ti razmišljaš ko drugo biće, on razmišlja ko četvrto biće i to je već četiri ljudi i raspravlja naš problem. Pojenta je da ja i ti raspravimo taj problem i da što pre napredujemo, ja mislim da to nije tako. Ja mislim da trebaš pričati sa... Ne trebaš sve i ne trebaš svaku situaciju, zato što pogotovo mi, cure, ti ne razumiješ šta mi radimo. Ti ne razumiješ mi mi šta radimo. Mi smo užasne. Znači, jednu stvar ti kaže lošu o nekom liku, to je kraj za njega. To je njemu... Njemu je to rip. Znači, ono... Već uh, tu se jako zahuktava brzo stvar kad cure jedne drugima daju savjete za, ono, za stvari. Tako da ja mislim da um, cure manje likovi, nekad malo češće, vi prerijetko komentirate, da mora nekad malo neki koment. Ne znam, moje mišljenje je, ako ja i moje devojke imamo problem, što prećemo napredovati ako sami ona i ja sednemo i damo svoje razmišljanja i pokušamo da ga rešimo. Jer ako ona ode svom drugaru, drugarici, kaže nešto, ja odem drugaru, drugarici, kažem nešto, postoji šansa gdje će se ta osoba složiti s njom i dat njoj boost da pređe preko mene umjesto da se nađemo na sredini zajedno to rešimo jer lupam ako smo mi tu negdje 40, 60, 30, 70 ti odeš, dobiješ konfirmaciju od svoje drugarice ti ćeš doći sa još jačim stavom na idući argument sa mnom a ja nisam ni pomenuo to uopšte nikome ma ne znam, malo mora nešto da se prokomentira mislim zato što Dobro, ako baš sve čuvaš ti tebi može pogotovo pogotovo ako si ono Uh, pogotovo to se curama najčešće događa, ali zna se i dečkima događat, da te neko ono maksimalno manipulira gaslight, to je radio tebe ono zvonce i prodaje ti priču u fazonu kao to je naša stvar. Znam, znam neke ljude koje... Znači da se to stvarno događalo kao u smislu ja ne bi da pričaš svojim drugaricama ovo ono, ono ona ispriča jednom svojim drugaricama drugarice ne face ba, da. Šta je rekao? Mene, iskreno, ja puno stvari, ja puno stvari, uh, nisam, ja ni ne govorim, ja znam, ti znaš, ja govorim jako puno stvari kad sam u vezi, ja uvijek tražim neki savjet od onak ljudi koje sam, s kojima sam bliska, ali ja, one kre, stvarno kritične stvari, ja kažem, tek nakon razgleda. To znamo, ne, to, to znamo, znači. neke najkritične najkriti, stvari, čuvam, i ne, ne, kažem ako više ne vidim da situacija nije Dobro, to je ispoštovanja. Izgleda. To je ispoštovanja. Ti si ih sakrila u tu fioku, pa jesam. ako on usere, ali poslije, eto, jesam. Vladica, gledajte, jesam, uzbite, da. što ončite. Da, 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 iz respekta sam bila ova naša privatna stvar. I znam da je malo kritična, pa neću nikom spominjati. Dobro, što. <laughs> je kritik. Ajde, sad sam ja pričao malo ovo dva puta za redom. Sam nešto poveo, sam sad i ovo e, za, kako se zove, za recept e, ljubavi. Tako da ti nastavi Recept sa... Recept ljubavi. Ovo je čovjek u zatvor da ide da odmah sad. Odmah u zatvor Rešetim. da ideš sad. Sad u zatvor. Uh, ok, da li ti misliš da je ok? Ovo je ne pitanje. Da li misliš, uh, kao, tečko mi brani da izlazim, u smislu kao, ako smo mi zajedno, šta ti imaš tražiti vani? Je li to ok? jel ti misliš da je to ok? Kao, da smislu, dečko šta, će tvoja, šta će tvoja cura vani, ako ona ima tebe, ti ne ideš šta van i šta će ona sad bez tebe vani u klub? Pa, može da izlazi. Ja mislim da je to glupost da dečko zabrani devojci da izlazi. Kao, kako je to? Ja, Meni je to glupo pitanje uopće. Kao, šta ti... Svaki dečko izlazi s drugarima stalno da. u klub i to je jedini problem kod vas što vi overtinkujete, vi imate milion razmišljenja. Uvijek svaka devojka i kao... Mi kad izađemo legit samo šta, blajimo, opijemo se, odemo, pojedemo kebab, pljeskavicu i vratimo se gajbi mrtvi pijani i zaspemo. Ne smo pljeskavi. A devojka mu je u glavi, uf, šta on bre, bum, vamu, da, okay. tamo s drugarima, a ovaj jedan je slobodan od njih četvorice, on tamo sigurno im doveo. Naš kao, da, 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 da. jeste kurac pljeskavice, išli ste naš na ono... Mislim da nije okej okay da dečko zabrani devojci izlazak, e takav dečko nije za vezu. Ja se slažem s tim, apsolutno. Ali da li misliš da bi se cura trebala drugačije oblačiti ako je u vezi? Kakvu si devojku upoznao, ne možeš se žaliti posle. Ako si ti upoznao devojku, absolutno. ako si upoznao devojku koja se obukla izazovno u klubu negdje kako god, ti si je takvu upoznao. Znači, ne možeš ti njoj sad doći za šest mjeseci ne možeš se tako oblačiti. Ti si sad ozbiljna ti si žena. Istu, ti si je takvu istu upoznao. Pa mislim, ja sam na ženskoj strani sad je Ne, ali to je stvarno istina kao šta, šta ti misliš šta će se desiti ako se ja obučem ovako ovako? Šta, šta će se desiti? Točno. Kao uh, likovi koji su meni kako izjave su bile To je kao da meni žena ti želiš kaže želi mušku pažnju. Pa da li ja sve što ja obučem i sve što ja nosim je zbog, znači u tvojoj glavi je sve što ja radim je zbog muške pažnje, razumiješ? Kao automatski ti mene gledaš kao neki fikus u sobi, <laughs> razumiješ koji koji ili ima lijepo lišće, ili nema lijepo lišće. Znači, šta je to, ta izjava? Kao ne, ne. to je da vi žene zabranite nama da si ne namestimo kosu i da se obučamo. Naš, kao... Hoda prljav. Ja hoću da moj lik dođe, znači kad moj lik uđe u, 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 klub, ja hoću da sve ribe se zamrznu, da budu, oh my god, ovaj lik, najzgodniji čovjek na svijetu, tresu se tamo, apsolutno, on dođe, blej sa svojim drugarima, on je moj. Da, znači, nema pa, tu sad. Da si ti tad s njim u izlasku? Ne. Ne, ali ne. E, na, e, tu je sad jedino problem meni što... Meni je briječ, gušt i čast da sve žene pomisle da je moj lik... E, tu je sad kolutan. jedino problem što kad e, idu devojke u klub i kad idu muškarci u klub, drugačije, jer ako se ja sredim... Uh, umro. Ako se ja sredim i kao dobro izgledam šta god, neće meni devojke prilaziti. Majko kad se isprizira kad izvadi figaro. Ja kad izvadim figaro. <laughs> žene, tresu se. Ne, ali kapiraš, neće meni devojke prilaziti. Ti kad si devojka... Molim... Molim, u, ime, u ime svih, molim. Tebe. Tebe. Ne. Smarale cure. Sad ne jer svima napisao je... si na čelo da si oženjen. Ali ovako prije. Ja gledam kao koliko vas smaraju ženske. Dobro, ali ja mislim da je to do kao posla kojim se baviš. Je, pa dobro, je. Ali... To je do posla. I, da, da. I pazi, i devojka ako je stupila sa mnom u vezu i zna poslom kojim se ja bavim, ja ako izađem u klub, naš kao, kao javna ličnost... Normalno da će te neko kao gledati šta god. Možda te neće deset riba gledati u fazonu uopšte koliko je lep šta god ajde da ga smuvam, nego će biti fazon evo ga ovaj lik ili iz ure dok ne skontaju da li to stvarno te lik. Ali bit će tih, kao primjera kao što si ti rekla muvače ali isključivo zbog posla. Ja mislim da stvarno nije toliki slučaj da devojke barem na ovim teritorijima muvaju ovako likove koji se ne bave javnim poslom. Znači, dosta je teže dosta je teže likovima ne. Dobro, ne znam. Iz mojeg iskustva Ako sam... Ako si zgodan visok lik, kakva preferiram, apsolutno ćete mu triba. Apsolutno ćete mu triba. Apsolutno. Dobro, to je ne čak ne, neprijatno. A, neugodno. Neugodno ćete Dobro, kad zamislim svoje društvo pre ovog posla kojim su se bavio u Zagrebu i kao... Aj, naš kao... Aj, gospoda. Gospoda. Ali <laughs> gospoda. oni su gospoda, bave se Spodren poštenim poslom. Gospodu. Pa da, pa je, gospoda. On, naš kao, nije isto. I oni moraju da se trude. I zato ti kažem za ovo tvoje, uh, kada hoćeš da se lik sredi, oni tebi je to cool. Oni su i mladi. Tako... Znaš, kakve, znaš kakve likove, konkretne. Da bi te ribam uvala u klubu, samo trebaš biti konkretan lik. Znači, konkretan lik. Tvoji prijatelji, uz dužno poštenje pozdrav svima, <laughs> nisu, nisu još konkretni muškarci, oni će biti. Ali oni su još klinci. Neće neka riba sad njih vidi, a ovi klinci. A u Mateo Bruno šta mi A rekla? šta, a, a, tako je, razumiješ, neka riba da ih muva neće. Hoće Mo možda ove klinke iz os osnovne. Oh, ne, oh, ne, oh, ne Iz srednje. Ja mislim da ti tako razmišljaš. Jer, dobro, ajde, zapravo nije mi jasno kad si svjesna kao da mnogo muškima prilaze devojke. Ali ja mislim da devojka kad se kao izazovno obuče i ode u klub, da mnogo više likova prilazi nego kad se lik samo sredi kao koliko će njemu prič deve naš kao. Pa dobro i šta? Ne slažem se s tobom. Onda. Šta, ne slažem se s tobom sa mnom da, da se cura treba srediti za izlazak? Ne, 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 to treba definitivno. Te mora da iskrca. Ne, pazi, e, za koliko si ti spremaš kad izlaziš ako si u vezi? Spremaš uvijek samo za sebe. Jer meni je poenta ja se sredim naš kako je, a dobro, ja sam mnogo bolestan i, zaizbolj... bolestan. i mnogo zaljubljen. Znaš kao, ja, ja razmišljam e, da smo nas dvoje jedno i kao moram što bolje da izgledam, da nas što bolje reprezentujem, da pored nje barem pariram ono koliko god mogu da izgledam lepo nasuprot nje. Kapiraš? Pa ne, to je, to je skroz ok. Mislim, ja, ja se meni nije normalno da se u vezi sređujem. Kao, sad ću ja njemu biti lijepa, u razmoji. Znači, naravno da ću se srediti ako idem sa dečkom na, sa svojim dečkom na dejt, naravno da ću se potrujiti, da ću, hoću biti njemu ljepa i tada i ali kao, hoću biti sebi ljepa, to je bitno za samopouzdanje. Ja sam imala iskustvo da, kad, izvinite, kad sam s nekim ko mi, ajmo reći, nameće taj stav, da nije okej okay, da se oblačim ovako i ovako i ovako, ja sam skužila da to meni jako utječe na samopouzdanje. Onako u smislu, moje, ne dolazi moje samopouzdanje iz toga da se ja obučem ko kraljica noći, nego jednostavno, kao osjećam se kao da ja nisam donositelj svojih odluka. Ima razumiješ što ti naravno, hoću reći? Naravno. I to mi jako uzima moje, moje ja i moje samopouzdanje i to mi je kritično. Pa ceo život se tako spremaš i sad jednom šta ne sme tako. Naško, ne, ne, to ne mi je ne kritično, a i nikad ja ne obučem nešto gdje mi da prostiš viri sisa. Uh, tako da, ja ne znam uopće zašto, recimo sa mnom je konkretno ikad bilo Problem u pražnosti da mi neko to kaže. Ali, da, to mi je jako kritično. Keri? Ne, ne, apsolutno. Kako si upoznao djevojku ako treba, brate, i da se ponašaš naš, nema ti šta sada nju menjaš isto. Oblačenje, apsolutno nije diskusija. Pritom, ako koji... si upozna Kaši neku devojku koja je bila mnogo izazovno obučena, ne vjerujem da će ti biti devojka nakon mjesec dana. Tako da, brate, ako... nemoj da kenjaš uplazni. ako tvoj, ako tvoj dečko nije tvoj stilist, ja mislim da nema apsolutno nijako pravo da ti išta kaže. fakt, fakt, Što ti nosiš? Mislim da to nije neka diskusija koja treba biti vođena između dečke i cure. Ali ne, dosta smo zapeli za to. Dobro, što, znaš šta, treba E, ljudima pokazati pravi put. Treba, pa ljudima pokazati. Ovo je promijenjeni čovjek. Trebamo se voljeti, širiti ljubav, radost, osmihe, drugima na lica Ne treba šutiti u ovoj temi. Previše se priča o skandalima, o glupostima. Da, malo, pa, malo gdje pa se ja ne želim, ljubavi. ja sam rekla da ne želim da pričam o skandalima, ja sam rekla da hoću pričat nešto baš friendly. Pogotovo mi mislim da, kao, pošto smo mi muško i žensko, da je baš, baš, smo kompetentni da komentiramo ovu temu. Ne, istina, istina. a, a idemo dalje. Ajde, ajde. Čekamo. Reci mi jednu. Um, jop, e, o, ide, idemo ovako. <clears throat> jop, što je kod cure šta ti daje najveći ik? Kad cura radi... Ne, bilo što u vezi cure što ti daje ik. Ne red flag, nego baš ik. To je drugačija kategorija. Nemam neki ik, jebote. Mislim, teško mi je sad zamisliti kad... Uh, <laughs> ik je inače, ako ne znate šta je da. ik a možda ljudi ne znaju. A, da, da. IK je inače kad ti se neko zgadi. Znači, nek, nek, nešto napravi i jedno samo ti se zgadi, ne, ne ti je. Onako. Jedini ik koji je devojka možda mi ima je ponašanje. Ponašanje negdje, ne znam. I ponašanje prema samo meni. Okay, znači, ponašanje... a kako ponašanje... kako je ponašanje? kakvo ponašanje ti daje ik? Od žena? Pa ne, ne znam, lupam, idete u izlazak. Ne, ne ponaša se normalno. Znaš, kao, ne u ovom smislu što smo pričali ide u okolo flerte, nego ako, jel pričamo uh, da je to tvoja žena ili kao vidiš random ribe i sad ona Možeš uradi nešto. bilo kako. Da, onda ovo moje pada sve u vodu što sam ja rekao. Jer nije moja, kapiraš. Pa ne znam šta trebam da vidim devojku u klubu. Prije nego što si, imao si život prije Ive. To je, to dalje postoji. Ne, naravno. Znači, šta ti je bilo ik? Ik. Mogu ja reći prvo ako hoćeš. Ajde. Uh, ik, ovako, ima ih jako puno. Za žene, žene znaju. Ti sad pričaš za žene. Da, da, mi znamo. Znači, toliko stvari koje vi napravite, nam može vas gaditi apsolutno da vi jednostavno nemate pojma. Znači, koja je to količina. Teško je uopće reći. Uh, doslovno, kao najsitnije stvari. Znači, određene poze slikanja. Jako to vidim. Jako to vidim. Ako te vidim s ribom. Rib, ali ne ribom kao ako imaš sliku s pecanja, skloni to odmah. Što znači, to? Nema pecanja. Ne pecaš. Ne, što, brate? Ne smjeri bit će ja. Nekako, nikako pecanja. I, šomi. Ti i ulov, ne. Ne, ulov ne. Ik. A, Ik. ne. To nije red flag, jer nema ništa loše u vezi tog čovjeka. Samo je kao... Jadan, brat. A što judging? Lik je pokazao da je spreman da ima obitelj da vodi vašeg sina na pecanje. I on je samo miran, čovjek. On je pokazao čovjek. da je sprema za pecanje su se, di si ti to izvukao? Možda je to u vašoj glavi tako, u našoj glavi je... Ne smo veli. Šta kažeš, olik peca, o, kao jebem ti dira šarana, kao fuj, ne razumijem. da šarana, jednostavno je pre, ne znam, određene poze za slikanje. Ti ideš se slika dečka i ona pravi neku pozu i ti si kao... Volim ga, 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 volim ga. Ne, ne znam, ne znam, ne znam, ne znam. Ima tih situacija, stvarno. Ne znam, za, za devojku kao jedino to, ponašanje, ne znam, ono... Mogu devojke da piju, okej okay mi je da se zabaviš da piješ, naravno sve što ja radim, odobravam. Ne konzumiram zabranjene substance, niti sam ikada probao. Zabranjena substanca. Ali Nim ti kažem, Ok, otići napiti sa drugaricama, ovo ono, ali sve, brate, u nekoj kontroli. Ako ja sad vidim nju... To ono da se pocepala, da vidiš da ne zna gde se nalazi, da je u klubu ono na 14 promila sinus kosinus, da ne zna gdje se nalazi. Sirus. To mi kad vidim da ono riba povrača, ali ne ono kad vidiš da je ne znam, neka normalna devika, nego kad baš vidiš da je seljančura. On, od svih ljudi da kaže nešto za povraćanje. Sjeti se. Ali ja povraćam, kad... ne, Sjeti ja, ja povraćam taktički. Povraćam taktički povrćam kad osjetim ne. da više kapaciteta u mom dizelu nema. Ne, ali naše, naše, naše bljuvanje kad si ti bljuvao, kad sam ti ja pomogla, ja sam, ja sam mu odbrojavala da je bio prepiljan da bljuje. Ja sam mu odbrojavala. Ne može. Ja sam mu odbrojavala. Evo, ko ovo veruje, evo Odbrojavao sam mu. Idemo, tri, dva, jedan. Šta je Možeš radio? još. Nisi A ja ništa napravio. Ja, evo, to je evo, e, to je moj ik. Evo, Iva, izvini, ali in general, kao ako si e, govorila kao e, muška stvar koju i koje vas, devojke, da, da. i s moje strane bi bila što ja ne mogu da peglam u veće šolju. Meni je lakše da se... On is... je čovjek bolestan. Jeste vi, jel vi znate za ovo? Jel znate šta radi ovaj ja čovjek? Ja peglam u lavabo i onda istisnem s prstima kroz one rupice stvari. Znači, ja kad se, pegliram, e, o, a, a stvarno... E, stvarno... Da ako neko jede? Pazi. Neko jede, ja sam... Ja, Zdjevete, vaš obrok je ali glosu. stvarno, kad ja pegliram, ne mogu da se sagnem, jer onda i da mi se ne pegla, ispegla čuo od one šolje. Ispeglam se ko čovjek u lavabo, s prstima istisnem ja sam šta to šta nije gledat. prošlo. Ja sam to mo... Evo, to je prijateljstvo. Ajde, reći se da to nije prijateljstvo. Ja sam, ja sam to morala gledati. zube i čao. Taj prizor. Taj Ne, ne može. A sve može. ok dok opravdanje. Nisam... Nema opravdanje. Uzmi lijepo. Budi čovjek odi u WC školjku, pegle tamo, molim te. Nije to prva situacija. Imala sam pozdrav prijateljima iz drugih država jednu situaciju s jednim poznanikom. iz države? <laughs> Čekaj. mi je povraćao u tuškabinu. kabinu. <laughs> Au, da, da, da. da mis... A šta je s vama? Je li to neka muška stvar? Ne, ne, da se neko ispegla u tuš kabinu. Tuš bi... čovjek. Čovjek je došao i ispeglo se u tuškabinu. Znaš šta, neki big one... Inače za Hrvate, naše najdraže koje nas gledaju, povraćanje, pričamo o povraćanju. Peglanje je povraćanje, da ne mislim mislite da je to neka akcija. Akcija. Mislim, jeste spašavanja života. Akcija. Ali ne, znaš šta, postoje neki big ikovi. Dobro. Ali oni moraju da budu tad i nikad više. Znam. Ik, lik, ali al legit je ik. ik Stvarno ik. Legit. je legit. Ovo je legit, ovo nije smiješan, ovo s ribom. A, mislim, to s ribom je dalje istina, ljudi, moram vam reći, ali dečki koji nemaju odrezane nokte na rukama. Uh, da, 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 Kad se nađe neki crni burazer tu ispod nokta, van. Van. Osim ako nije auto Sa planete, za, mislim, ok, cool, ali mislim, za mene osobno ja ne, moraš imati čiste ruke. Znači ti možeš i ko auto mehaniče imati čiste ruke. Na, je, mislim, takav je post, sve mi jasno. Ali ti, kao čovjek, dođeš tamo i imaš crno pod noktom. Šta radiš? Ne, ne, Šta ne, ne radiš? to se slažem, da. Ne ne, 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 može crno pod noku. To je baš, brate, to je higijena. To je, brate, to je mi baš ik. To je ono, ne možemo više ni prozboriti rečenicu. I da, dalje. Likovi. Kojima smrdi iz usta, treba ti žvaka. Uzmi ju. Nikad, nikad ne odbiješ žvaku. Uvijek možeš biti svježiji. Znači, uvijek postoji svježije od toga gdje ti sad nalaziš. Uzmi tu žvaku. Uzmi tu žvaku. Kao, ona, je, ona je tu s razlogom. Razumiješ? Kao, nikad nije dobra situacija za to da ti smrdi iz Ili kao, ti ni ne znaš možda. Ti ne, znaš. Pa nisi ne, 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 naravno, naravno. E pa ne znam, sad to što sam ti rekao za ribe, ne znam šta mu Ik mi je samo ponašanje ili neki one time ik ako se prepije, ispegla nešto i tu ti dam do znanja da sam tu za tebe, ću te ako treba, oprati šta god. Isto kao što je iz kontrastrane lupam, kao što žene imaju situaciji gdje valjda lik umre u kupatilu, gol pa ga presući, šta god. Muškarci imaju mnogo više stvari koje mogu da rade. Ali tako je po prirodi postavljeno. Mi moramo da pazimo na mnogo više stvari i moramo da... Naš, mi imamo mnogo više predispozicija gdje možemo da napravimo ik nego vi kao žene. Okay. Nećeš ti doći, ne znam, da podrigneš i da... Ne znam što da više... Neću biću pre vulgaran, naš. Mm. Ali uglavnom mislim da je tako. Dobro. Mm. Pitanje. Idemo dalje. Hvala mi na pamet jedno čiringo na čiringo. Ajde, ne. Mm. Prati bivšeg ili bivšu, na Instagramu, um, ali baš su bili u vezi. Postoji situacija, baš varanje, su bili u vezi. Varanje, varanje, Postoji situacija, baš su bili u vezi i postoji situacija... Varanje. Znači samo varanje. Varanje. Ti ako si bila u vezi s nekim, tri godine. Da. Prekinula se ta veza. Ako je to bila prava ljubav, ne postoji šansa na ovom svetu da ti njega dalje pratiš. Slažem se. Jer ti moraš pobeći od toga i naći neki ono recovery mode dok se ne vratiš u život i ti to ime nema šanse da želiš čuti više u životu. Da. Ili je druga opcija, to niti je bila neka prava veza, imali ste vamo tamo šunjalice Šunjalica. i samo ga pratiš jer ne do bog možda ovo propadne pa ajde tu sam nazad naš kao na pet minuta i kao samo jednostavno nema pojma. <laughs> samo jednostavno nema. Varanje, varanje, varanje. Baranje, baranje, baranje. Ko razume shvatiće? razume će. Pa ja, ja mislim da, ja mislim da, apsolutno da, ali ako ste oba dvoje u tom fazonu, ne možeš ti tražiti curu da otprati nekog ako ti pratiš više svojih bivših. Kojih više? Nema nije, znaš kao, ne smiješ pratiti. To se događalo više puta u mom životu. to više nije veza. Pa da, razumiješ. Jer kao ne možeš ti klemovati da je varanje ako to cura radi. Ali tvoja situacija je skroz logična. Jer vi vi ste sad prijatelji. Vi to je To, to ona. A koji prijatelji? Je. Nema ako tog je bila prijatelji, prava ljubav. Ako je ljubav, ako nema, ako bila mi prava ljubav, prijatelji. to kad pukne, to je kraj. Vi ste Na, više to... godina bili, ako ste vi više godina bili u vezi, to je morala biti neka ljubav. Morala je. Mislim, niste, nije moglo biti baš skroz bez veze. Vi nemate šta se pratiti. To je ne, ili si se ne. upucao nesto sa zemlje ili si otpratio i otišao ja si. Ja sam s bivšima ne, nema šanse da se pratiti kao jednostavno ne moram to gledat kao uz, uz, dužno poštovanje i uz, ljubav. Ne nego, prava uz ljubav, i ljubav, poštovanje prava ljubav neću te gledat ako sam te voljela neću to te gledam nema šanse da, da, da. te gledam meni je druga put. situacija ako me, ako me neko za nekog kome boli briga mogu, mo, mogu to može gledat tu u smislu kao boli me briga maknuću naravno ako to mom dečku smeta ali um, generalno um, nemaš ti što pratiti ne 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 da bacim jednu situaciju, pa ćeš ti reći da li da to blurujemo posle. Nema jedan naš drugar, on će se prepoznati možda ovde. Šta blurujemo? Ne, pa sad ću ti ispričati situaciju. On je četiri godine u vezi s ribom. jel jeste? Čujem četiri godine u vezi s ribom. Ok. I mi nešto ono, igramo o Sony kod gajbi. I ja ga pitam šta radiš, ajde igramo. Pa čekaj, dopisujem se s ovu devojku, Ali ništa ozbiljno, samo blame kao. I znači on se dopisuje s nekom devojkom, ali kao samo, kao šta ima, ba, ma da ja danas ovo, kao random se samo dopisuje. Meni to ne je normalno. Ali kao njemu je to u glavi ok. Jel se slažeš sa mnom da je to... Znači on se dopisuje s drugom curom, ali ima curu četiri godine, žive zajedno, ali on kao tu i tamo a, pa, odgovori to sam, nekoj... sam, imala sam tu situaciju. Imala sam tu situaciju. Ne, mora se moje tako. mišljenje. <laughs> blur, da, blur. Ne, pa mora blur s cijele se tu, mislim. Mo, mora bip ljudi. Dobro, pa neće, neće, ne, ne, ako ne, se ne zna ko su ljudi, situacija se dalje može ispričati bez imena. Da, pa mislim, samo sam ti dao to sad. A, da, apsolutno. A, ja, mene, mene pitaš. Da, da, Mišljenje o toj situaciji. Pa, ja sam imala takvu situaciju. Baš je bila prijatna jedna situacija. Um, uh, ja sam bila u dugogodišnjoj vezi koja je završila s takvom situacijom i <laughs> me ta osoba više nikad nije vidjela. Od tog momenta kad sam ja saznala da se, da se tako, možda je to u njegove glavi bilo skroz cool, skroz cool, priča, ali u mojoj situaciji ti se mm. dopisuješ sa ribom o nekim, o bilo, o bilo čemu. Je ti se dopisuješ sa ribom, kao ne, to nije, to nije, pa nije drugarstvo. Ne, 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 postoji. Ti samo tražiš pažnju u nekoj drugoj ženi. A ja da to radim s drugim likom. On mi prosvirao glavu. Mislim, ne bi doslovno, ali kao, razumiješ što ti hoću reći. Da, da. Ja, moje, moje mišljenje o tome ne bi me više nikad vidio. Znači, od te sekunde kad ja to saznam, mi, mi ne, mi ne dišemo isti zrak. Na ovoj Naravno, Dobro, to je to. Respekt. Iskreno, ali to, ali to je mi je jako cool za prebolet, Zato što kao, takav disrespekt, brate baš disrespekt. To ti je onda bilo jasno sve unazad, nemaš brige. Da, više. imaš ono takav retrospekt da ti nemaš tu više šta. Kad smo sad pominjali ovo, ti bi ga ubila ovo ono i sve te situacije, <laughs> imam jedno skroz random pitanje. Random? Random question. Da dobiješ, znači pazi, dobiješ sto hiljada eura. Evo ga pitanje, Ne, ne, dobiješ sto hiljada eura svaki put kad neko random na ovoj zemlji umre. Koliko bi puta to uradila? A ne bi to iskreno uradila. Ne mogla živjeti sa sobom. Stvarno ne bi mogla. Ja sam, možda sam ja glupa. Vjerojatno, ja vjerujem da bi puno ljudi to napravilo. Ja vjerujem da bi jako puno ljudi to napravilo. Da bi vi probali. bi <laughs> probali. Da bi probao s to zaraditi. Umro neko tamo od 90 godina. A ne znaš ili umro od 90 godina? Neko random A ne znaš, to je pojenta. Ne. Zamisli uradimo, rikne neko ovde. Nije put. Nijedam, da, ne slažem se nija. Ne, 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 ne nikakor. Nikako, poskušal sem nikako. izvedeti ovo. On je poskušal, da, brez obzira na ovo, ne, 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 absolutno ne. Ne. ne bi mogel živeti samo en dan. Je bi on zamišljal, kdo je umrl. Da bi se spravilo stvor ljudi. Ali je vredno to tih umra. para? Gledaj, se bomo videli na kraju, brat. Ne, ne nisem sad pare, ne morem pare sad, da mi spada. Ajde, vidite ti mene. A, čekaj da ga izvlečem svoj, svoj spis. A ti ova stopala, brat. Ja, pusti moja stopala, molim te. Ja ne volim nositi šlape i čarape. Ja sam u svom domu i živim svoj Tarantino život sa golim stopalom. Znači, <laughs> ja mislim da to skroz fair od mene, i korektno. Ali ovo treba da bluruješ, da prodeš. Znači, naš kao, ima ljudi koji bi to kupili, verovatno. Ja im čestitam, ima, ja imam baš ružno stopalo. Kao ima to bolesnika što kupuju stvarno slike <laughs> stopala. Nisu to bolesnici, ću ljudi imaju svoj džir. A, vas. nisu bolesnici. Respekt za vas, ljudi. Stopala ne bi nisu bolesnici ljudi koji kupuju slike stopala. Ne, zašto bi bili bolesnici? Ne, zašto? Ja mislim to skroz ok, oni plaćaju za nešto što oni žele vidjet i oni žele baš ta specifična stopala od te sto osobe. I ja mislim to skroz fair, neko voli sisu, neko voli stopala. Neko voli oboje. Dobro. Ja mislim to skroz fair priča. Ne, ne, možda sam ja pogrešio što sam na ovom ja, mislim, ne, ja mislim da si pogrešio. Ja skroz respektujem te ljude. Ja ih poštujem i... Kad vidim ti ovaj neki e. najgori osmih. Šta se dešava? Ja. Jel misliš da postoji neka situacija, ne u vezi generalno, koja je tova situacija gdje je laganje ok? Gdje je laganje ok? I čak je poželjno. Pa, to mislim, ako je u vezi, sad si malo, čovjek zajebala si me. Ne mora biti, <laughs> rekla si, ne mora biti u vezi, a i kao, gdje može da se Gdje može laganje? da se laže i da je skroz cool? white lies. Pa jebe Ja imam deset situacija. Pa ja mislim da je okej okay slagati drugare ako ti se ne bleje ili nešto i biti u fazonu... <laughs> On meni poručuje nešto sad. Ah, ne. ok, okej, Reverse, ta Revers, Ne, Aha. ja, da ne, nego ja mislim da ako si premoren ili nešto ovo ono, samo u toj situaciji, da umjesto da sad govoriš ljudima jer ono možeš povrediti neko ili šta znam, ljudi su mutavi. Nowadays, utripovače svašta ti doslovno danas ne možeš reći, e ne mi se, jer ćeš ti sutra otići s njih tri, ne kao ne for real, nego kao, dajem situaciju i primjer, će otići u se naljutio, neće da blei više s nama. I zato se dovelo do tih situacija ti samo, ne znam, možda slažeš da ideš da radiš nešto jer ti se spava ili ti se ne blejučeš solo time. Ne Znaš di ja lažem? Uh... Neko napravi, recimo, <laughs> neku plastičnu operaciju. Buras Jones. Ne možeš ti sad nosi, ovakav. Nosi ovak uh... sad ide ali, vrate, tu je. I sad možeš mu ništa samo a zna, vidi se. Razumiješ? I ti sad samo možeš biti dobar čovjek i podržati. Je, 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 je targetovano? Nije targetovano. Dobro. Stvarno nije. Nego, znaš ono, ne možeš sad reći nešto loše. Zato ja nikad neću pitat nikog za ništa što sam radila kao, jer oni znaju da je to tu. To. to je tu sad. I ti sad tu ne možeš ništa. Ja ću sam biti kao, ma kule, cool kao, kule. Cool dobro, da, to je dobro. Ne, ne možeš reći, ne možeš reći sad ne valja. E ja kad odem u klub vidimo mnogo ljudi koji nose lažne satove i odjeću i oni misle da je to sve ok. a brate ovdje radi s***a, mao tri se. izlazi s 50 oma evra u klubu, jebi ga brate, a? Što? A? Ne pa <gledajte> blurovače. ćemo ime, jebi ga. ćemo sve. A? <gledajte> ne, ne, ne mora onda oboje blur. Ne, pa ne znam, to su, dobro, to si, ti, si navela bolji primjer neki, ali da. Pa nešto šta okay, lagati ljude kad si ih skonto već odavno da nešto lažu stalno i pustiš ih da imaju tu neku svoju naviku, ali su ti ok okay da su around i onda A samo... A što misliš, dečka ili cura? postoje situacija gdje je okay lagati. Mislim da nije ok okay to da lažiš. Ne, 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 bilo šta. Da neka situacija gdje je okej okay da lažiš. Ne mislim da nije ok. Ja šta, ne znam koji može da bude primjer ako ti se isto tako ne bleji, ako ti se ranije spava, ako ti se nešto, samo kaži odmah, brad. Znaš kao. Ja baš ne mogu naći neku situaciju koja je ono... Meni ako se spava, ja ću da kažem svoj devici je spava. Mi se mogu ti ostaviti video call to bleji, ali meni se spava, brate, ne mogu pomoći. Da li će tebe to razljutiti? Ne znam, pa ne bi te trebalo razljutiti, jer kao meni se spava da se tebi Neki spava. Neki ljudi su jako osjetljivi. Ali onda dođemo u situaciju, ako ja se nađem u situaciji da ja mislim da tebi moram nešto lagat, ja ću vrlo brzo zaključiti da mi ne možemo biti zajedno. Jer kao, naravno. ako ja tebi nešto moram lagat, to znači da si ti preosjetljiv za mene, ja to ne mogu podnijeti. Znači ja hoću, ako ja tebi neku informaciju moram servirati, da ti ju mogu servirat. Ako ja moram lagat, nije dobro. Mi ne možemo. <laughs> ne možemo tako. Ne, Neće ići. Ja negdje ležim, ja cijelo je podcast ležim negdje u podrumu, znači ja sam vjerojatno I no, tu je ležilo još dvoje ljudi neki dan Moj no to, bra. Ne. No to Pozdrav za hemijsko čišćenje Pozdrav za Možda hemijsko ne. čišćenje naše prijatelje Hvala vam jako puno Što ste nam to priuštili Ovaj, da vidimo Ovo, pa nećete to pitati ovo, ovo si mi rekao da te ne smijem pitati mm. <laughs> Šta? Ne, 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 ne mogu te to pitati. Rekao si mi da ne smijem. Pa nemoj onda. <laughs> Pokušavam. Pokušavam Već, već sam kornerovan ovdje, znači nemoj. Ja ne mislim da si rekao ništa što bi moglo biti alarmantno. Još sam u potkrovlju osjećam se kao Harry Potter, stvarno. Harry nemoj. Potter? Jesi ikad bio Harry Potterovan? Bio sam Harry Potterovan. <laughs> bio sam. Ljebi. Ja, ja isto mislim da jesam. Ali, ali dobro, nema veze. Nećemo sad, nećemo sad o tome. Um, a pitat ću te, ali ću te pitati iz drugog nekog kornera. Znači, u svakom smislu ja dobivam kurac u glavu. Blip. Oh, slippers. Dobro, u svakom, u svakom slučaju. nije dobro. A, da, li, a, da, li, je kod cura bitno njihova dating history? koliko ljudi su bile? Ne mora biti, ok, spavala je bilo vezi šta god. Jel ti to bitno? Jel ti to relevantan information? Uh. čak da dobro odgovorim na ovo pitanje. Bitno je, ali isto tako je, ti si rekla šta, spavanje, ljubljenje i takve stvari. Sve skupa, paket. Bitno je. Bitno je oboje. Okay. Bitno je i sa muške i sa ženske strane. Dobro. Ali mislim isto tako da je najbitnije da se sve to kao kaže odmah u početku i da se s tim funkcioniše poslije. Pa to je istina, to je istina. Ja mislim da je nepopularno, nepopularno, nepopularno mišljenje je, ja recimo, al curama to ne smeta, ja, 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 znam jako puno cura kojima apsolutno nije bitno koliko je cura njihov dečko bio. Kao, apsolutno je bitno. I nije samo bitno s koliko, koje su okolnosti. Neke situacije da mi iko više ikad kaže, ja bi bila... Ne može, ne može. Neke stvari stvarno kao you're for the streets. Ako si dečko, i radiš, mislim, isto kao što vi vjerojatno gledate za cure, ima stvarno situacija gdje su dečki for the streets, kao, mislim, ili uzdužno poštovanje za neke druge djelike. Ne, na što sad razmišljam, to sam imao neki razgovor sa drugarima u Zagrebu. Dosta devojaka se naziva Hoes, you know? Kurvama, blipujemo, jolo. Uh, Koje su po splavima nešto ovo ono, pa se poljube s nekim na noć ili nešto, se smuvaju. Ali kao, ja mislim da stvarno kad si lik, ti kad odeš u klub prepoznaš koje su ribe house, koje nisu, a 90% ovih koje nisu se nazivaju tako. Tih 90% su zapravo devojke koje su imale neke veze po dvije, tri godine pa su se zeznule ili ih je lik prevario ili nešto, povredio ih je ili su one samo izašle iz toga, ne znam kako uglavnom, ali su otišle nazad u taj neki individualni život vesele se same, su provode se s drugaricama. Se. Ono, možeš da se poljubiš slikom, apsolutno si sama. Naš kao, ne ovisiš o ničemu. Iako unpopular opinion, a ljubljenje u klubu je meni iki. Ja, meni to iki. I don't like that. Pa dobro ne, ali ovisi kao šta je. Ne s dečkom, brate, svojim. Ali onak, upoznate se u klubu, barite se u klubu. To da li si prekrišila i to pravilo? Opo. Jesam, naravno, ali ne, ne, nije nešto što bi prakticirala, što prakticiram često. Baš mi je Kao, ako mora, o, brate, o, ako baš takva situacija specifična, ajde, ali da mogu izabrati, ne bi to uradio. Da, ali dobro, mi sad govorimo iz tog ugla gdje nismo mi presli da nam se to dešava. Imaš ti ljude koji to rade svake nedjelje odu i ono... Ne može. troje, četiri stroje ljudi, naš, završe s petim. Na, ako je bilo koje liko je priča sa mnom da mi to kaže, please, ako ikod, od, ikog da ide ne, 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 želim znat. Ne, znat. to ovo što smo samo pomenuli, to ti to da završim. Znači, je i... Bitno je da se ovo, ko što smo se prerazgovarali, znači, doneseš na stol šta, kako, jeste, bla, bla, i ide se dalje. Ako se može, ako ne, jebi ga. <laughs> ako se može. Ovo je, ovo je naša epizoda, mi smo baš sad marriage, ovo je canc canc uh, cancel, counseling. <laughs> <Canceli>. <laughs> bome smo rekli, bome smo rekli. Znači što mene, što mene zanima, nešto da, da pređemo s ove teme. Um, jer mislim da smo, ako, ako, nekog, nislim, smo ovu ako nekog, ako neko ima još pitanja na ove teme, <laughs> svaka čast, mi smo ga ubili doslovno, ali ja sam mislim da je to baš bilo zanimljivo za o, malo muško-žensku perspektivu. Ali mene zanima, što ti misliš kao, što treba za jedno dobro, a imamo ih malo, <laughs> za kao jedno dobro prijateljstvo? Šta? Što treba za jedno da. dobro prijateljstvo? Da, da, da. Mm. Pa treba ne, ne znam, a to ja mislim da prijateljstvo nije ko veza u početku. Kao lupam prijateljstvo bukvalno treba da se klikne da ti možeš da nekako ne znam kako da to objasnim, surađuješ s tom osobom da ne, ne, ne. Ja mislim da moraš biti full iskren. Ja mislim da to? ja sam sa svim svojim prijateljima, ako si ružan taj dan, ti ćeš to znati. Ako ja si ružan, stvarno kao sve na, znači to je lik kao ono. Nije tvoj dan. Nije, nije takav dan. Ne kažem sad. <laughs> Ali kažem kao, mislim da moraš biti stvarno, moraš biti iskren. Kao, da, iskrenost. Mora, I to je ona brate. najgora iskrenost. Mora, po mora, kraju. mora. Mora čak i ono, ne znam, brate, ono... E, ali znate što ne svi te reći? Loša ti je kosa. Ne daj Bože. Tu, tu se ba, to je jedino da je pokup. Ne, Nekad ne znam da, da kažem. Žal me svi <laughs> na kosa. Znaš šta Pokadu mi je on radio? Šta? Vozio me sa skuterom na dan snimanja i stavio mi je kacigu na glavu. Ja princezica, usro se da je kosa. On. On je kod mene jedan dan, on je kod mene, jedan, jedan puti prije izlaska. Kad se ošišao, kad se ošišao, pozdrav. Uh, pozdrav. Pozdrav. <laughs> pozdrav. Pozdrav. Šišanju. <laughs> pozdrav, brad. <laughs> ovaj. <laughs> I tom pa <bez> skontu. <laughs> ovaj, uh, imao je kahlicu malo, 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 malo je, malo je bilo. Ne, ne, odradio me na Malo Kaspera, je bilo, da. malo je Kasper bio. oni bio kod mene u WC-u, pritakle on bio kao ne, bio Tantrum, sam, sam bio žena taj dan. Da, žena. Žena. Plakanje. Ne, fu, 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 ono crvenu lisu. je likove. najveći insecurity koji imam u životu. Bukvalno. Znači... E, al to sam skužala. Muškarcima je toliko insecurity kosa. Vama je insecurity kosa? Ja kao razmišljate o se vam to bitno? Ja no, sam skužala, to je vaša... To je the one thing you have. Je kosa. Svaki lik... Je, je, znači svaki lik kojeg sam ikad upoznao onak sa kosom, full tripi, kao uf, ne, ne, ne stoji mi ovo, moram ovo, moram pustit, moram zalizat, moram biti čelav, moram ovo, moram čelavim, bilo šta, znači vas to toliko psjeda, ta kosa, vi imate neki ono... E, ali znaš ono što si rekla, šta je potrebno za prijateljstvo, ta iskrenost? To je neka vrsta iskrenosti koja se čak ne može koristiti u vezi, ja mislim. Ne može, ne, ne, jer, ne, ne može, ne može. Jer ako ja sad, ali znaš kao, e, zapravo, ja ne mogu doći svoje devojci i reći a ovo ti je za kurac ili ne znam ne stoji ti bla bla jer ne ni znači. ne gledam na tu stranu uopšte tako da može da izgleda. Ti ako nešto obučeš, ne znam, lupam šta god, ja ti mogu reći jer se uopšte ne gledamo isto, meni ona je lepa šta god da obučeš, šta god, ja tebi govorim za tebe individualno kogog drugara, kapiraš? Da. To je neka vrsta iskrenosti koje samo da, za sam ja reći, kao moraš biti, možeš biti, je pu, moraš biti puno iskreni, nego što si čak sa, sa dečkom ili curom, zato što kao, ne gledaš to na isti način, ne gledaš to na isti način, ovako možeš biti puno iskreniji i onak, malo harš, ja sam sa, mi, smo, mi smo baš harš, mi smo svi baš harš. Dobro, treba biti harš. Baš treba biti harš. Ali bitno je ta pojena kao ono raspadaš znaš ono kao... Znaš ono, tipa, raspadaš se, ovo, ovako... R raspadnikis. Da, raspadnikis, raspadnikis situacija. Pa ti si meni sto u životu. On, koliko meni čovjek s puta zbedira s nečim. Da. da, da. Realno slamaš ga, realno, realno katastrofa, znači... <laughs> A to je prava stvar, znaš, najgore je kad si ti... Čovjek koji je okružen u životu. Da, moraš, moraš, moraš. I toga pogotovo, e, to, je znaš kao, mi ne možemo postaviti isto pitanje ko normalan čovjek jer lupam ti ko ti ko persona. Tebi će 99% ljudi doći oko tebe i da, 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 kidanje. Naš, da, meni to jako je ja, na živca, ja, baš ja... volim kad mi neko kaže, ja uvijek pitam Adama, <laughs> ja uvijek pitam Adama, dobro, pozdrav. Se ja on, Adamu, um, znači, on će mi uvijek reći kao, a u coko našta liječe. <laughs> našta liječeš, a raspadaš. Sam, ili on samo dođe i kaže, što si danas ružna? Bože me sad će, Danas? Grabež. Da. Ti si grob danas. Ne znam šta ti, ali ne izgledaš. A to ti je to. to ti je... A moraš malo. Ali ta neka kao žrtva koju... Znaš kao... To se brzo prepozna. Da li to drugarstvo klikno, da li je real. Jer da. vidiš po stvarima koje radiš jedno za drugo. Ta iskrenost i učiniš usluge, radite nešto. Znaš kao... Ne znam, ne mogu da ti objasnim to. Otišao sam u kurac. Popio sam monster i riknuo sam. Popio je monster, izbunio se jadan. Znači, ne može ovo. Nisam istreniran dovoljno u voškistu da pričam ovoliko. Meni je jako cringe, što ja čekam da nas svi sprozivaju za to. Mi, dva burgera, kako pričamo. U, da, da. Ne, ja ga A, sad miješam, malo sam Hrvat, malo Srbi. Da, Srbiji. ne, mi smo, zato što imam previše prijatelja koji su uh, Srbi. I onda ne možeš da ne pokupi, da ne pokupiš, Yeah. Da, da, pokupiš jako naglasak i onda stvarno zvučiš, zvučiš da ga remiksaš. Ja se sjećam kad sam ja bila u Zagrebu i sve ljude koji su došli iz Zagreba u Beograd i počeli jako primati naglasak, ja sam toliko suđa, ja tebi, ne, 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 ne. ne. ja se ježim kad čujem zagrebački naglasak. ne može zagrebački naglasak. meni stara. Ali sladak je, mi smo toliko slatki. Adorable je, adorable je. Presladak je. Ja kad čujem ljude, kad moj tata kad priča... Dobro, stari ljudi, stari ljudi da, ali ljudi naših godina kad čujem nije da pričaju... Nije zlatko je, zlatko je. Znam, jel je vama normalan hrvatski naglasak? Ko nekako nije iz Hrvatske? Jel kad čuješ kaj, je ti malo au, brate? Nije. Ne. Ja baš volim, meni neko osjeća kak... Kod kak doma. Ma, kak, ne znam, kak ne. Kak ne voliš zagrebački. ne, ne. Ne, pa ja jesam iz Hrvatske i volim, ali mi je, to je baš ono kajkavski. Ja, ja, kao ne bacam ja vređanje na Hrvatsku, nego mi samo nije prijatan naglasak taj kajkavski full, gdje ono kaj. Ali Michael, nakon dva, tri tjedna, pusti ga u Zagrebu. Kaj, ne? Kaj je buraz, kaj ima? <laughs> Evo mi na kvartu s ekipom, ja i ekipa smo tu na kvartu, ne? Na, e, on, tri tjedna, ja, on kad mi se javi, ne, zato, ili, ili, znate šta se desi? Kad se napije, ali kad se baš Znači, znači, Kada kad, kad ja znam da je Ma Michael umro od alkohola, je kad počne pričat uh, Zagrebačke, se vrati na tvorničke postavke. tvorničke postavke. <laughs> i, ka I počne zomi se javi a da, evo nas, tu smo, kaj ne. <laughs> Rekao, ti, ti si se pretvorio u Vodku, ti si jedno s Vodkom. Znači, znam da je jako loša situacija kad se vratiš. Bježe, bježe. Ne može... Beograd je jedan uh, jako zanimljiv grad ja sam bio ubeđen da, da me neće pokvariti ali me bio pokvario i sad se borim protiv njega i pobeđujem jako sam ponosan na sebe protiv alkohola? protiv svega, brate znači, ljudi nisu svesni, e, pogotovo u našem poslu tu, ako ne radiš mjesec, dana, nešto otišo si, nemate, ne postojiš znači Beograd je mini Los Angeles na Balkanu za mene jer evo imate i situacije i ja aj show i sve svi ljudi koji... Da, mi smo dosta, uđe, dosta, često u Beogradu. Mnogo često. Mnogo često. Mnogo <laughs> često. Mnogo često. Ne, pazi, oh my... šta je fora? To što sam ti rekao za javni posao koliko je brz grad. Koliko ljudi, kad sam se ja vratio iz Beograda u Zagreb, kao šta tamo u Beogradu, kidanje, splavovi, a ovo, je to stvarno to, a, ono, splavi, ribe, a, ja kao da. I šta kao tamo muzika, kao nešto bolja, ovo, ono. I ja svim tim muzičarima tamo i pjevačima, pjevačicama govorim da, kao jest. Jedini način da uspješ u muzici je stvarno da odeš u Beograd. istina to. I svi oni su bile, jeste, važi, bili ne, je tu tako je, nešto izbacivali vamo tamo i gdje su sada svi? A treba, treba, Ajde treba, treba. Da, ne, treba, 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 do, treba doći. Treba doći u Beograd, ipak je, ipak je a, ja mislim Beograd je centar entertainmenta. Iako Los Angeles, cijela je bivše Jugoslavije, definitivno. Ukonano. I mi svi pratimo, Um, najviše srpsku, srpsku estradu, srpsku muziku. Tako da ja mislim da ako... Op, ako Aleksandra Prijović. <laughs> Aleksandra Prijović uh, znači, objasnila neke stvari stvarno. Šest arena. Šest arena Najjača će sad doći. Ja Najjača je. Ja moram u jednu od tih arena da moram. Ne, ne, to definitivno. Znači, je uvijek uradila nešto što 50 Cent nije uradio. Da, 50 Cent, da. 50 Cent, Mislim da jako pocijenjuju, zapravo Amerikanci jako pocijenjuju nas kao Balkance i potencijal koje preglede i koje koje novce može napraviti sa balkanskim ljudima, ali kod nas smo, mi smo jako pocijenjeni i jako puno manje. Ne, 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 ti imaš influencere koji preko u, lupam, ta Hollywood družbina, ovi sa zubima ko ti, ima ljudi koji izbacuju videe, imaju 10 miliona followera, izbacuju videe, imaju od 200 do 500 hiljada pregleda po videu i uzimaju ogromne pare za video i onda imaš Balkan gdje čovjek od 300 hiljada followera objavi 10 videa i svaki video mu ima po 700 do 2 miliona pregleda videa, lupam Branko i njegovi videi koštaju ono, znaš kao, nimalo da, da. uspoređeno, naš, da, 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 naš kao, da, da. budžeti su nerealno Absolutno mali, da, ali koliko sam video počeli su mnogo da se povećavaju i budžeti i monetizacija na Balkanu. Tako je, kako je. Ja, pogotovo ja na, na svjetskoj sceni, ja najviše papam Drake. Da, ne, ovo, je zagrebačka. Ovo, ne, ovo je zagrebačka izjava ne, čuli ovo? ovo. ja ja trudim se biti PG, ja stvarno želim biti clean želim, mama će me gledati, bit će šta A, psuješ tako Sta, šta psuješ tako ne mogu, baka će me vidjet bakica, A? ne može pred bakicom ne, sad si ga slomio ja ne, ne, ne ovo me smorilo sad. baka kad čuje samo, šta si rekao? šta sam rekao? kad je rekao, samo zadovoljivo samo zadovoljio. A ne, o, a što si ovako pokazala? Pa ne možeš to da radiš. Pa um. <laughs> ne mogu što se stvarno. Ja to mora biti stiker, to postoje stiker. Ovo da bude stiker. <laughs> o, ne, taj stiker. Spider-Man. Ne, ne Spider-Man. Ne, spider ne, ne, Spider ne, <laughs> ne, ne, ne znam, kako se tebi čini, bila si po eventima ozbiljnim, ono, kao da se pojavljuju svetske zvezde. Dobro. O. Koje je poređenje kad se pojavi na Balkanu ovi eventi, kad se tu pojave naše svjetske zvezde, ovi što tripuju da su zvezdetine? Pa ne, ja mislim da su ljudi samo previše neki, nekad, malo previše ono, utripuju da su jako bitni. Ja uopće ne mislim da su ima bitna. Um, I mislim da tako bi svi trebali razmišljati i da svi bi se trebali malo humblovat generalno jer kao neki ljudi stvarno, većina ljudi je stvarno ok. Ja bih rekao čak i strade, pogotovo tu ovaj uh, svi su stvarno okay, ali ima ljudi koji baš su ono ja sam čovjek, ja sam ličnost, da. ja ovo ja ono neću se slikat. Meni nećeš nikad najde da te neću slikat s tom. Jednom, jednom su mi, jednom je došla, došlo, došlo su mi neka dva lika da se slikaju, a ja sam doslovno bila na sastanku na na, na telefonu i bila sam kao sorry, dečke, kao ne mogu, imam sastanak na telefonu. I si na poslu. ja sam bila zbedirana u vezi toga, jer ja nikad nisam odbila u životu da se slikam s nekim. Nikad. Jer to meni, to ti je čast. Prije svega to je tebi čast. Ti, ne da mi Da, ali znaš šta je fora? Ti, ti si eh, taj kalibar. Tebi kad neko dođe za sliku, sigurno hoće da se slika. Mi ovi tiktokeri iz Balkana, i ovi šta smo mi već god, Pa mm -hmm. šta? Mi nismo sigurni da li lik hoće da se slika ili da li te troluje. Znaš, ono, uvijek je tih 10% šanse da ti lik trole. Ja sam neki dan 7-8 likova bleji u flisu ja reku, ovi će me izbodu nožem ili će stvarno da se slikaju. I ja sam bio spreman na nož, ali su se slikali. Ne znam kako. I, i pitaju me pet puta i smeju se svi, ja sam fazonu, what the fuck, ali ne, oni su legit bili... Ne, e, tvoja slika negdje je sfotoshopirana, znaš kako. Znaš kako. Ne, znaš kako. A, nekako. Nemoj, nemoj to. Onako. <laughs> kurac, ti A da, ne, kužim šta hoćeš reći kužim šta hoćeš reći, da. Drugačije to Je, je, istina. Meni dođu cure, većinom cure je, ja, ja volim cure, cure su uvijek, ili hoćeš ili nećeš. A i puno njih je ono kao, iskrila sam nama cure, mi smo puno više, mi imamo veći nejako osjećaj za cringe. Nama je puno više stvari cringe nego vama. Oni su ono kao, nema, malo je cringe, ali kao, hoćeš da se, ajde da Kao, ako su tvoje godine, znači ono kao, malo je cringe, ajde kao, da imamo sliku, a šta bi radila, šta bi radila da ti je dečko javna ličnost? Ok. I da izađete u klub i bukvalno ribe navale na njega. Ali ono, to pribe navale na njega da se slikaju s njim. A nek se slikaju. Mislim, ali stvarno, kao, meni je, ja tu, broj jedan, šta, šta imam sad reći, ne smiješ se slikati s ribama. Vaš, voli me briga, brate. Ako ti ne možeš odoliti iskušenju tome da ta neka riba se slika s tom, tagate na storiju i javiti se DM poslije toga. Da. I ti sad to ne možeš, a brate, onda široko ti polje, idi vošti, ti, brate. Cijeli svijet tako moraš, razumiješ? Kao, nije meni, meni jednostavno kao, ja ne mogu zamisliti svemir u kojem ja svom dečku nešto branim. Znači, ja ne mogu zamisliti. Ja sam možda takav, takva ameba, takva jedinstvena, jedinstveni primjer žene da ja nikad ne bi ništa svom dečku zabranila. Ti radiš šta god želiš, Eko, u tom procesu toga rađenja što ti želiš, napraviš nešto što prestupa moje granice normale, to je to samo. Jednostavno, tu je kraj i to je to. Nemam ja, to mi je ono kad su ljudi, znaš, ono panični jako, kao, joj, ne smije mi se dečko slikat s ovim, ne smije ovo, ne smije ovo. Uraz moj. Tako da, uh, ja ne mislim, jer po tebi, pa ti se slikaš i dalje sa ljudima, mislim. Ti nemaš taj problem. Pa slika sa mnom. Osim likom <laughs> i u, u, Fleece u Fleece. 0.6. Ne može djeca što izgledaju stariji od nas. A stvarno jeste, kao likovi 0, 5, 6 su više od mene. Ja znam puno cura koje, gdje sam se ja stvarno uvrijedila da su mlađe od mene. Baš sam se uvrijedila. Bilo ono, ono, it was personal. Da, ono, da, da. Vidim, neku, Pogotovo vidim ženska. neku žensku, ja vidim ona, pazvan, 2000-te. A operacija 16. Cufalić. Đorđe Cufalić. Ne, ne. ne može taj Cufalić. Razumiješ? <laughs> I kao, ja ono mislim si, ja sam mislila žena od 35 godina, for real. Ja sad ona je mlađa od mene. Znaš kako je to? To je jaj, u, ravno u jajnik ovako. Znači, ono, bit me up. Je to je neka zapostavljenost gajbi ili industrija ih je pojela neka. A pa gle, ima svega. Jesi vidjela onu uh, Bobi što radi podcast sad? Da, da. Dobro, Misliš Bobby? da ona proizvod industrije sad neki koji je samo puknut ovdje da napravi nešto? Ja mislim da je 90% Hollywooda proizvod industrije. Proizvod. Ja mislim da mi zna je njen da tata mnom. neki burazer. Uh, to su, znači, pogotovo ovi top tier, top -tier ljudi to su sve, to su sve nepotizam connections. Ono, ne, ne, znači, to je, ne kažem za nju direktno, jer stvarno ne znam. A, nije da mi ona nešto sad specifični primjer toga, ali ja mislim da je onak jako puno, jako puno ljudi. Onak, jednostavno, nije, ne mora biti bit industriji industry plant, kako god oni to zovu. Jednostavno, nepotizam. Znači, znam, znaš, znaš ovog, znam ovog i ti lako dođeš yeah. do tih konekcija. Đurđe iz kraja ne može doći do tih konekcija i koliko god je Đurđa iz kraja 15 puta zanimljiviji od nekog ne pričam o Bobi, ona mi je cool. Ovaj, podcast mi je cool. Nego pričamo generalno. Um, Đurđa iz kraja ne može dobiti tu priliku yeah. i ne može doći do tih konekcija i jednostavno mislim da je jako puno tih ljudi, ljudi ne kapiraju da su oni toliko dobro top tireri oni su imali veze pri rođenju. Ne mora biti direktno veze da im u hrpu para da im je tata ono, da, da. Uh, Brad Pitt, Samo razumiješ? Connections. Samo connections, poznanstva. Ali to mi je fora. Znači, pazi, ona to, to se ne prokomentariše uopšte u Hollywoodu i to mi je neki, ne znam kako se izraziti da ne, ne zvuči krivo, ali kao ajde u neku ruku je cool jer je, znamo koja industrija i koji je cilj, a to je cilj samog Beograda, ali u Beogradu se mnogo puno rasuje po onima koji radi isto tako. Znači, pazi, ja sam vidio podcastu, ona je izjavila e, njen tata je radio valjda gajbu Snoop Dogu ovima onima, znači tata je neka glava čim radi Snoop Dogu gajbu i ona je sutra sa Drakeom leži u krevetu na podcastu. Naš kao, malo je i odjednom je to najgledaniji podcast i ona sutra već snima s ovim, pa s onim. A ja sam vidjela njen podcast prije toga. e, ali to ti govorim, znači, samo se čekuje jedan moment, jer ne, nemo... znači, ne može da gosti budu ovo celo vreme i Drake. Nema šanse. znači sve je rešno. Imala influencere prije, ja sam vidjela puno influencera kod nje. Na podcast. da li, zamisli sad neki klinac, isto kod nas. No, naravno, da. Ne, da. lupam klinac i dovodi ove tiktokere, ne znam, po 100.000. To je kad porediš nas, bukvalno ove što ih vidimo po 50.000, ne zarađuje bukvalno dinar, nego samo su tu. Njegov tata uradi neki projekat, njegova sljedeća epizoda baka prase. Našto šta bi se dogodilo tom klincu? Za dva meseca, on bi imao followere, imao bi sve, cela Srbija, ceo Balkan bi ga prozivao da je, ne znam, Dick Sakovo baku, da je Klau chase -ovo da je sve živo, znaš kao... Mi smo nekako drugći, mi imamo malo drugći u, Uvijek integritet. se osuđujemo. Naš da, kao... da, da, puno ljudi na Balkanu se jako osuđuju za sve. Ja mislim da to ne treba tako pustiti, ljude, brate. Ja, kad vidim da neko making a bag, neko zarađuje pare, mašala, Davo. brate. To je to, ide, idemo. Znači, brate, ako treba, što god treba da je moral, da, je, da napraviš da je moralno, do it. Ako imaš vezu, iskoristi vezu. Kako su ljudi? A da, da, oni preko veze. Da, apsolutno, da. da. Planiram sve u životu napraviti preko uzmi priliku planiram to to, sve kraj. u životu ako neko treba vezu za, od mene za nešto Uzim. ja ti to dajem ja ti dajem svoju vezu ako ja trebam vezu od nekog apsolutno ću iskoristiti za svaku vezu svaku, iskoristite svaku vezu nemojte biti kao ja sam pošten čovjek znate ti su pošteni ljudi ni tu pošteni ljudi nego Nema tu poštenja Nisi ne, ne, nema ne, tu, to uopće ne, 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 ne. tu nepošten čovjek samo iskoristite brate, priliku ljudi na balkanu zbog ovog ne znam ni kako se to kaže da se izrazi, znači kao boje se tog osuđivanja svoje neke okoline troje četvr ljudi koji imaju za sebe. Tih troje četvr ljudi tebi neće postojati tu uz tebe za pet godina. Znači, ljudi se brinu šta će oni reći u tom momentu, umjesto samo da to nešto zgrabe. Ma treba sve, treba sve. Samo radi se, bolj te briga. Vrati. Ja sam čuo isto od dosta influencera da kad god se vrate u svoj neki rodni grad, kraj šta god, mnogo su ljudi tamo zavidni. Znači, hejtuju ih 200 na sat. Pa ne znam, mislim, ja iskreno nisam imala to iskustvo. Dobro, ti si drugačiji primjer. Ja ti se šminkaš, ti si ovako. Mi burazim moram da dođem da se derem kako se ovo u zove. Ti si mrziš Hrvatsku, to ali, jest ti se rugaš Hrvatskoj. Ali to je humor kojim ja, ja želim spojiti normalni Ja ljude. razumijem tvoj humor, puno ljudi ne razumije tvoj humor. Ja znam da je on, on je najveći domoljub. On čovjek, on, on je stvarno domoljub, stvarno jesi. Stvarno voli, stvarno voli, Hrvatsku, stvarno voli pogotovo ako bilo kakvo sportski eventa, čak ne, smije smiješ biti blizu njega, stvarno, znači to je, on je jednostavno jako veliki domoljub, ali on se samo malo šali. Sad, ano, šta mi je najgore šali, pa bukvalno ovo primjer Aleksandar Pri, Aleksandra Prijević. Mi Hrvati, znači e, svi ti ljudi pevaju s, sve, da mi Hrvati, pevaju sve te pesme srpske, znači sve pevaju. Onda kad ja dođem, to smeta. A nije ti smetalo što si sinoć pevao Lepu Brenu, Aleksandru Prijović, tako Cecu, je, tako ali što, sad kad sam ja došao, nešto ne valja Tako A. su ljudi. Možda tako. u meni problem. U tebi nestaču je problem. Ja, ne ja, u, u tebi je problem. <laughs> je Samo si irritantan, Michael. Ali mi smo se sad toliko razmijeli. Znači, ja mislim mi snimamo... Mi Puk, baš snima. dugo snimamo. sata. Baš dugo snimamo. Ja mislim da ga mi trebamo privesti kraju. Ajde, Ako ajde. vam se sviđa um, naša blades -a. iako Zajedite. baš smo ga neorganizirano ne uradili, ja sam jako uznemirana od djevica u meni brišti. Um, tako da, um, ako vam se sviđa ovakva uh, vrsta podcasta, odnosno ovakva vrsta epizode, recite nam. Uh, ako niste još, subscribejte se, ja svaki put sam zaboravila da ta tako da vas podsjetim. Ovo je treća epizoda, realno do sad ste zaključili. Ja vam ide na živce, hoćete me blokirat ili ćete se subscribe-at. Barbara. <laughs> tako da, Barbara Subscribe. <laughs> ide ide Blokine na YouTube-u. Javi ga. A, gle mora. <laughs> Vidimo se u sljedećoj epizodi. A, I šta, Bokić? I pišite kog